grow up Tema ovoga webinara je desetljeće marketinga na društvenim mrežama i na svaki od ovih webinara se trudimo donijeti nešto novo, nova iskustva, znanja, ideje, planove i tako dalje. I s tim u vezi ja sam Ivica Penić. Nudimo uslugu marketinga kao agencija za firme, ali nudimo uslugu edukacije za individualce, za ljude koji su vlasnici, direktori, menadžeri, ili oni koji to žele postati, ili oni koji žele čisto naučiti na koji način se promovirati i prodavati preko interneta. To sam ja. E sad ja bih vas molio na početku, dok se ne skupimo, što bi rekli, da mi u chat napišete tko ste vi, odakle ste, važnije odakle ste i što prodajete ako mi to napravite znate vi koji s kojima radimo već neko vrijeme i vi koji nas pratite da ćemo se potruditi da u naše primjere stavimo vaše proizvode i to mene osobno lično čini drugačijim od ostalih ljudi koji rade ovakvu vrstu posla i ovakvu vrstu promocije ja to kažem ono creating ads live from the stage za svaki vaš proizvod, uslugu za ono što nudite. Pokušat ću se sjetiti što je to. Imam mobitel ispred sebe, pratim chat. Uh, tako da uh, stavim vaše primjere samo u reklamu. Vidjet ćete kasnije ima dosta drugih primjera smo, koje smo pripremili unaprijed, i tako dalje. Uglavnom, to je nekakva ideja. Trajemo otprilike 60 minuta. Uh, Biće tu i nekakav Q&A kao i svaki put do sada, stiglo nam je, sad ću vam točno reći, jedan, dva, tri, četiri pitanja. Sam dobio preko maila danas sa isprikom ono doktora koja kaže ne mogu biti tamo, ovo je moje pitanje, je li moguće da se, da se odgovori, pa ćemo i odgovoriti. Imamo jedno pitanje koje se često ponavlja, koje poprilično nervira i želim na samom početku webinara, odgovoriti na to pitanje i pokazati nešto ovdje o čemu se radi. A, nešto se trenutno događa što čitamo ovdje je kaže ne prodajem ništa, tu sam da učim, što je poprilično pohvalno, ajmo tako reći, pošto jedna od glavnih stavki, glavnih stvari o kojima ću ja večeras pričati je o tome da ulaganje u a ulaganje u marketing, ulaganje u sebe kao budućeg marketara je nešto što prilično uh, se može iskoristiti u budućnosti i bez obzira da li pronašli ono što vi prodajete svoj proizvod ili uslugu, da li vas neko zaposlio da radite za njih ili uh, jednostavno, ili jednostavno uh, vas poslali odnosno vi odlučuju da ćete raditi nešto svoje, dobra je stvar da znate marketing, da znate kako da komunicirate na društvenim mrežama. Sami znamo da su društvene mreže nekakva svakodnevnica, dakle nešto što gledamo svaki dan, znamo da, da, da svako od nas koristi društvene mreže svaki dan i vjerujem da vi koji a ima vas dosta otprilike sad ja čitam ovo malo dok pričam uh, vi koji ste došli tu da samo učite mislim da ste i na dobrom mjestu makar uh, često meni kažu da radimo često mi kažu da radimo uh, prenapredno za one ljude koji tek počinju ali to je to što ću ja sada toliko toliko znam, toliko mogu i to je ono što prenosimo i što želimo pokazati svima vama uh, ovdje koji radite. Ovako, prva jedna osnovna stvar, pokušavam vratiti, pošto je istekao uh, pristup za recept, samo sekundu, moram vratiti nazad da vam pokažem. Dakle, ovaj webinar je besplatan vidjeli ste da je besplatan, vidjeli ste kad ste došli ovdje da je besplatan, ipak jako puno ljudi je komentiralo da je laž prevara, nemam pojma, jer tražimo 17 eura. Ako odete sada na stranicu recept za prodaju preko interneta, a ja ću ga staviti ovdje u komentar, vidjet ćete da taj proizvod košta 97 eura. Svi vi koji ste se prijavili preko za webinar, dobili ste tu nekakvu mogućnost, da se tako izrazim najbliže, dakle, dobili ste mogućnost da pristupite tom programu za 17 eura. Ja ne želim komunicirati dalje od toga. Dakle, recept za prodaju preko interneta je recept. Dakle, set informacija šta vam treba, set informacija kako to s složit složiti i kako to prezentirati i na kraju kako to automatizirati sa ciljem da vas ljudi primijete, da vas ljudi prate, da vas ljudi upoznaju i na kraju da kupe od vas. Unutar tog recepta dodali smo tri još dodatna programa. Jedan od njih je chatbot izazov, i danas je dodan i kako do 3000 eura redovnih preko interneta. Dakle, unutar jednog programa koji košta 17 eura se nalaze tri programa. Jedan ima 15 videa, jedan ima 14 videa, jedan ima 24 videa. Stavili smo tu cijenu upravo za one ljude koji žele napraviti nešto više, koji se žele potruditi i koje, koji žele učiti na kraju kraje, jer mi takve ljude želimo da budu dio naše zajednice, zajednice koju recimo u Facebook for Business grupi negdje dvije i ljudi, preko 300 gradova bivše Jugoslavije ili regije plus diaspora je u toj grupi, a u Marketing Classroom programu je 290 ljudi iz preko 150 gradova bivše Jugoslavije. To je jedna zajednica ljudi koja jednostavno želi naučiti raditi na svojim poslovima, na svom marketingu, na svojoj promociji i na neki način fokusirati svoju aktivnost na internet, bez obzira da li su zaposleni kod nekoga, bez obzira da li rade za sebe marketing, bez obzira da li se bave marketingom kao uslugom, bez obzira da li imaju nekam MLM, bez obzira da li prodaju proizvode ili prodaju usluge, to je jedino mjesto koje im je potrebno da bi izgradili svoju pozornost na samom internetu. Evo, sad kad nadam se da sam da sam to približio svima vama koji ste ovdje. Ne bojite se, neće vam niko ništa naplatit. Ponudili smo jednu trik-varijantu, gdje je program 97 eura, stavili smo ga na 17. Nije samo 14 videa recepta koji je osnova, nego i 15 videa chatbot prodaje i 25 videa kako do 3000 eura redovnih prodaje preko interneta. Vjerujem, za veliku većinu vas, da je to jedna dobra osnova kad nakon nekog vremena redovno znate da će vam svaki mjesec da ćete zaraditi 3000 eura, napisali, napisali smo cijeli priručnik na tu temu, još nije spreman dizajniran, bit će i on, ali se sastoji od 25 videa i sve to skupa je dostupno isključivo samo vama koji ste se priključili na webinar, ono prijavili na webinar, to je ono što ne prodajemo vani. Taj program će biti dodavan još nekoliko stvari koje su tu, imamo spremne koje ćemo dodati na taj program i nećemo ništa ekstra naplaćivati. Jednako kao što u marketing klasu, jedanput kad uđete, nikad više ne morate platiti ništa. Evo, odgovorio sam na to pitanje, meni je ovdje malo vruće, malo sam kao i bolestan, pa ćete mi ispričati što kašljem. Da vidimo, kažem i sada, frizersko, kozmetičke usluge, Podgorici, super, ta pozdrav iz Beograda, hvala na pohvalama. Italijansku hemiju, za negu patika, patika protiv komaraca, tako dalje, ulja, najem apartmana, imamo prijem najem, najem apartmana. Ovdje uči, next level maraton, skidanje kilograma, bravo. Dragolju, pozdrav iz Bitole, Mesada, Jovan iz Koplja, iz Zagreba, ozbiljnije bavi fotografijom bravo, ovo je odličan posao jedna stvar koja se dogodila kreatorima, tipa ljudima koji rade fotografiju koji cijene svoj rad, se dogodio Fiverr, dogodio se Elance, dogodio se adve, ad, kako se već uh, mjesta na kojima možete angažirati ljude za profesionalne poslove za male pare, gdje stranci rade za ono, vrlo male pare i vrlo je teško danas prodati pravu fotografiju ali postoje eventi, te ja ne znam točno za kakvu vrstu fotografije radiš, pa ne mogu dalje ti pokazati, ali može se raditi. Kozmetičkih, kozmo, kozmo, to ne znam ni šta je. Ernisa, kozmetoloških i estet, a vjerojatno kozmo, to estetski usluga. Online radio, super zaradio. Prodajem seminar edukacije. Super, Lacuna Consulting. Dobrodošli, mi radimo isto to. Kristina želi da bude digitala marketar. Bravo, Kristina. Kristina je još iz Makedonije. Jedna vrlo važna stvar za marketare u našoj grupi imamo klince od 18, 19, 20, 25 godina koji žele biti marketari. Ne treba biti puno pametan. Vi znate koristiti alate, koji znate servise. Mi ćemo vas naučiti kako pisati poruke. Dizajn vam je laka stvar. I samo se trebate fokusirati vrlo specifično na ono što radite, na taj način ponuditi uslugu. Uh, ne morate znati sve o marketingu da bi bili agencija za marketing. Možete biti freelancer koji vodi nekome uh, stranicu zaraditi lijepe novce. Naši, naši ljudi zaradite jako lijepe novce. Meleme iz, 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 iz Herceg-Novi. Niš. Niš. Uh, Vladimir stavio si link, neću klikat na njega. Mija iz splita Trener mišiće lica. Wow. Mija bravo. Ovo je fenomenalno. Neki dan sam naletio, zove se face yoga, pošto radim nešto slično. Face yoga, pa pokazuje kako učvrstit, oblikovat, ne znam, vrat, ovo. ono, interesantna stvar, ona Poprilično, pozdrav Banja Luci. Da ne čitam mi vas puno, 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 puno. Izrada slika u quilling tehnici, ne znam. Ne znam šta je to. Uh, krsni program, poklone za bebe, odlično, izrada opreme za krevetić, odlično, kardiološka ordinacija, bravo, svi koji su stariji od 40 im je potrebno, ja sam sa 27 krenuo na preglede, čisto da budem siguran, poznam jasna, apartmane, wellness program, jasno znamo, jasna, nemate dugo, dugo te nismo vidjeli, uh, sumnjam da imamo dvije jasne skorčule koje se bavi s apartmanima i wellness programom, to je jedna lijepa kombinacija, Uh, programa, krog, programa, da, programa i, i wellnessa samog. Ja volim takve aktivne odmore i to je, to je super. Software, Zarina piši za šta je software. Evo, super, napali smo prvi petnec, pet minuta, 15 minuta smo potrošili da vidimo ko smo, što smo. Imamo otprilike, ERP, aha, bravo. Uh, to je već business to business i jedna vrlo jednostavna kampanja koja se može vrti godinama uh, kad se radi business to business. Uh, ja ću prebaciti sada na prezentaciju. Uh, nastavit ću pratiti dalje uh, komentare da vidim što se radi. Imam jednu kratku prezentaciju, čisto vizualno da vam prikažem o čemu se ovdje radi. Biće tu svega, nadam se da neću vrijediti nikoga. Ja kažem ono što mislim, što osjećam. Ove stvari su besplatne, bez obzira što mnogo ljudi mislilo da na vlaku, radimo neku na vlaku što ljudima da klikopada pa da im želimo naplatiti. Objasnili smo to na početku, šta znači recept i zašto je on važan. Ljudima koji nemaju puno vremena, nemaju puno znanja, nemaju puno proizvoda, ne treba im puno, žele nešto probati, za 17 eura možete dobiti apsolutno sve živo. Preporuka prodaje forever, super. Dakle, jedna kratka prezentacija. Ako nekoga uvrijedim sa onim što ja kažem ili mislim, ispričavam se unaprijed, to je samo moje mišljenje i ono što ja želim pričati to ovdje, a vi ste tu svi slobodni ljudi da gledate ono što ja govorim. Uh, slobodno pišite, slobodno postavljajte pitanja, vratit ću se, prečešljati ja i Mabela ćemo prečešljati da vidimo ta pitanja. Na kraju, uh, kad završim, ću odgovoriti redom na pitanja. Ako bude potreba, prekinit ću i ovu neku priču da bi se obratio i da bi nešto pokazao. Slobodno budite konkretni, slobodno recite što prodajete, slobodno recite što vas muči. <laughs> Imamo vremena i prostora, da stvarno detaljno odgovorimo i da vam pokažem. Dakle, ovo nije prodajna varijanta u kojoj ću vas ja pokušati nešto navući na nekve fore, pa da vam nešto ostane do, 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 nedorečeno. Ako postavite pravo pitanje, dobit ćete odgovor bez ikakvog sustezanja s moje strane da bi nešto morali kupiti. Idemo vidjeti šta smo spremili. Ok, dakle, kaže webinar i počinjemo sa jebiga. Zašto jebiga? O, slušam u zadnjih 15 dana, 20 mjesec dana, ozbiljno slušam ono, ljudi su počeli, valjda iz one pandemije smo ušli u neku recesiju, depresiju, nemam pojma u šta smo ušli i ljudi mi se žale iskoriste tu nekakvu inflaciju, energetsku krizu, ekonomsku krizu, nemam pojma, koriste kao alibi, kao da se od alibija može jesti. Ja to kažem kod djete malo kad se sakrije rukama pa kaže ne vidiš me. ga kriza je. Uda, od nas je isto kriza. I šta ćemo sada? To je ono što zove novo normalno. To je ono što, ja kažem ljudima, dvije tisuće smo potrpili puno veće štete u ekonomskoj krizi. Međutim, taj dio tržišta koji je nekad bio 100, znači 100 nečega je bilo 100%, palo je na 50, sad je 50 nečega 100%. Mi moramo nastaviti raditi, moramo se nastaviti boriti, moramo se organizirati i moramo uzeti svoj dio kolača, jer džaba se žalite. Neće vam niko pomoći. Ljudi danas gledaju sebe, ljudi danas se bave sobom, ljudi danas imaju prečeg posla i oni koji vas slušaju su vjerojatno luzeri samo koji traže isti alibi. Em neće, ova em slaba je kupovna moć, pa neće od mene, pa neće zato što sam vakav, neće zato što sam nakav. Pa sad nešto je zadnje vrijeme Facebook. Facebook ne valja, Facebook se raspada, otpuštaju ljude, jara ne vidiš ti šta se događa, tako dalje i tako dalje. Slušaju vas oni koji vam ne žele da uspijete, zato što onoga trenutka kad se odmaknete od čopora, postajete ono, nešto što visi sa strane, dakle kad se maknete iz grupe, više vi ne visite tu. I ljudi koji vas neće suportirat, koji će vam na sve načine objasniti da nije to za vas, da vi to ne možete, da to nije dobro i da ima sto razloga zašto za ne, su oni ljudi koji se osjećaju loše ako vi uspijete. Znate sami na koje ljude mislim. I e sad, to se poklopilo. Ja kažem, ima ona floskula, svaka kriza je prilika, bla, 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 međutim je stvarno, međutim sada se poklopilo nešto što do sad nismo imali. Što 2008. kad je kriza bila velika, nismo imali to. A to je da tradicionalni izbor više nije izbor. Što to znači? Posao, ajde na posao 8 do 4, radi vrijedno, gazda te plaća, nije više sigurna stvar. M pandemija nam je pokazala da se može ići kući, M pandemija je pokazala da smo primali jedno vrijeme minimalac, pandemija nam je pokazala da je hrpa hrpa poslova zamjenjivo sa softverima ili sa radom od kuće sa freelancerima. Pandemija nam je pokazala da ne moramo više ići na posao. Pa, milioni Amerikanaca daju otkaze kad se traže da dođu raditi na posao upravo zato što ne žele trošiti tri sata dnevno na putu do posla i nazad. Više ako mislite da radi od 8 do 4 kod gazde, nije bitno je to država ili privatnik, je sigurna stvar. To je veliki zajep. Nije sigurna stvar. Jer energetska kriza, povećanje struje, povećanje sirovina, gasi firme ovako. Onda niko nije kriv, ali vi ste ostali bez prihoda. Na drugu stranu, imamo društvene mreže, odnosno na 2008. osam Facebook je negdje u ozbodnim povojima bio 2008. 2007. sedam Google je kupio YouTube, pričam vam ovo iz desetleća malo više marketinga, Google je kupio YouTube, tada počeo se nešto ozbiljnije razvijati i tako dalje, međutim 2008. nismo imali toliko prostora koliko imamo danas. Što znači? Više vam ne treba hrpa para. Ja kažem ljudima koji se bave sistemom MLM, tipa Forever Aloe, ako uđete u bilo koju apoteku, ljekarnu danas, onu legalnu, službenu, 80% proizvoda su suplimenti prehrane. Ono što vi prodajete. Više od 80%. Međutim, da bi vi otvorili tu neku ljekarnu apoteku u nekom dijelu grada, prosječno malo vam treba 15-20 tisuća eura. I onda kad je otvorite, šta? Stanete za šank i čekate da neko dođe. Ne treba vam više ni lokacija u centru grada, na nekoj zoni gdje se šeta, gdje puno ljudi ima, gdje postoji šansa da će vam neko ući. Nit vam treba politička veza u općini, u državi, u gradu, nemam pojma, da bi mogli raditi svoj posao. Ako imate nešto to ljudi žele, ako je, mislim da je te Zagreba, ako si dobar fotograf, kako je rekao moj jedan prijatelj, kada je čovjek sa jednom ženi, a cijeli život pokazuje fotografiju. Svi mi koristimo danas telefon, međutim, cijenimo uspomene. Ako imate dobar proizvod, dobar trening program, ko što sam vidio za trening lica, koji daje dobre rezultate, da se ljudi bolje osjećaju. Ako imate nešto što ljudi žele, ako imate nešto što ljudi trebaju, ako imate nešto što se ljudi mogu priuštiti, ona publika ciljana na koju vi ciljate se može priuštiti, ako imate nešto što neko želi platiti, dakle što nešto nije dostupno besplatno, nego neko želi platiti, sve što vam treba, vam je kompjuter, telefon i konekcija na internet. Danas to možete kupiti da nemate ništa za izuzetno male pare. Telefon, bilo kakav, možete dobiti za ono euro što se kaže od operatera. Kompjuter možete kupiti za 200-300 eura i možete početi raditi svoj posao. Pod uvjetom da znate kako promovirati svoj posao na društvenim mrežama, na kojima, by the way, svi mi provodimo više od 3-3,5 sata dnevno. Neka smo to bili pre, ispred televizije, danas buljimo u taj mali ekran i svi mi koji uh, prodajemo neke reklame, neke stvari radimo, mislimo da su tu, da je to idealna varijanta, jer svako od nas uzme telefon sto puta, međutim šta? Ne tražimo reklame. Niko od nas ne ide na internet da gleda reklame. Gleda neke druge stvari. E sad, ako imate ovo, Nešto što ljudi žele, trebaju, mogu si priuštiti, žele platiti i tako dalje. Sve što vam treba je sljedeći. Tri objave dnevno. Znači to su post. Ovdje pričamo isključivo o Facebooku i Instagramu. Dakle, Facebook i Instagram je naš fokus. U tome smo specijalci, ništa drugo ne spominjemo, ni TikTok, ni Snapchat, ni LinkedIn. Facebook, Instagram. Sve što kažem vezano je za Facebook i za Instagram. Tri objave dnevno. Ne radi sebe, ne radi kupaca. Neko će mi reći, a e, kad gnjavim ljude. Ne gnjaviš ljude. Razlika između, kako se kaže, između mobinga i komplimenta je šta osoba koja prima tu reakciju misli o tome ko to daje. Ako je vaš sadržaj vrijedan, koristan, relevantan, daje određenu vrijednost, publika će, neće ga gledati kao gnjevaš. Međutim, ovdje ne pričamo samo o vašoj publici fanovima. Ovde pričamo o algoritmu. Sa tri objave dnevno hranite Facebook algoritam, pokazujete da vi želite biti dio zajednice, pokazujete da želite biti tu, da ste da ostanete i Facebook će vam dati puno veći rič. Pratite trendove. Nažalost nečiju, na našu sreću, svaki puka Facebook promijeni algoritam, promijeni pravila, mi zaradimo krpu para zato što pratimo trendove, na naše klijente koji nemaju toliko vremena je volje da prate, puno se stvari mijenja, morate ići u korak sa vremenom. Još važnije od toga slušajte svoju publiku. Najlakše je da prodate nekome ako znate šta ta osoba želi. Ako znate šta osoba želi, ako zna zašto, zašto joj to treba, ako zna kakav benefit želi dobiti, ako zna koliko želi platiti, slušajte publiku, saznaćete šta ljudi treba i učite od najbolje. Nemojte učiti od ljudi zato što je besplatno. Uh, Kasnije ćemo ući malo dublje u tu temu, ali ne morate učiti od ljudi zato što je besplatno. Uh, pronađite nekoga za koga vam se čini da zna šta radi. pratite to. Učite od onih ljudi koji su prošli ono što vi želite proći. I ovo sam spomenuo na početku, za vas koji ste tu uh, da učite, da gledate što će se dogodi dalje, ulažite u sebe kroz marketing, jer ako znate marketing, promociju, prodaju preko društvenih mreža, u sljedećih deset godina sigurno će za vas biti prilike ili posla, ili angažmana, freelance angažmana, ili možete sami raditi bilo šta. Na kraju, normalno, vjerujte ono što radite, budite uporni, jer, gledajte, ako vjerujete u to što radite da ima smisla, to onda nije, nije problem što radite loše na početku, jer ćete napredovati. I za sve što radite potrebno vam je vrijeme, zato morate biti i uporni u tome. E sad, to je ono što mislimo o tome što treba raditi i kako se treba ponašati. Ajde da vidimo šta kupci žele. Šta mi, ja, vi, ti koji je već tu, želimo kad je u pitanju ono što mi komuniciramo i kako ćemo predpostaviti, ono, kako ćemo predstaviti to što mi imamo kupcima. Recimo da svi mi smo postali već preopušteni, tek kad nam nestane struje i kad ne radi lift, tek kad ujutro se dignemo, a nema vode jer je pukla cijev, uh, shvatimo u biti da uzimamo stvari za ovo za gotovo. I iz tog razloga ljudi žele velike stvari, ljudi žele nešto da je veliko i nevažno. To znači da kad im prezentiramo naš proizvod ili uslugu, ne možemo prezentirati proizvod. Dakle, ne možemo nekome reći da je to umjetnička slika, moramo im reći zašto je važna ta slika. Šta će dobiti sa tom slikom? Koji je benefit koji će dobiti od do toga? Želi to brzo. Dakle, svjesni smo svi skupa da nemamo mi vremena, nemamo mi volje, percepcije, odnosno, vrlo je kratka pozornost koju imamo na internetu i ukoliko neko ne dobije rezultat u vrlo kratkom vremenu, jednostavno će otići dalje. Želimo odobravanje društva. Dakle, želimo nešto što je važno, da to brzo steknemo i da nas se ljudi dive, da nas ljudi cijene. I naravno, uz što manje truda, to je logično. E sad, ako pogledate top shop reklame, ako pogledate reklame za mršavljenje, ako pogledate reklame za fitness, ako pogledate reklame koje nude neku transformaciju, upravo ćete dobiti ovo, 20 minuta dnevno, bez da se uznojiš, bit ćeš uh, tema pogleda ljudi koji će biti ljubomorni kako ti dobro izgledaš. Uh, uz svi dobivaju na lutri, sve što trebaju platiti, euro, kunu, 5, 6, nešto sitno, ni ne, ne koštate puno vremena, možeš sada i online nama, kad dobiješ i postaneš milioner, vidi kako će ljudi gledati. Međutim, ova reklama, znači formulu, možete stvoriti, međutim, ta formula mora imati svoj smisao da bi se istakla iz mora toga ljudi što, što obećavaju sve i svašta. I evo kako izgleda formula za poruku. Dakle, bez obzira što prodajete. Ako znate koji cilj neko želi postići, da izgleda manje, bez problema, esetska operacija, čak i kad je u nekim godinama, onda možete napisati poruku. Kako izgledat manje, bez esetskih operacija, čak i ako ste prošli 50 godina. Kad neko vidi to, klikne i tamo kaže, ovo je face yoga, ili kako se zove program za uh, zatezanje za koža lica. Dobili ste reakciju na temu. Evo još neki primjer. Ovo su četiri koraka koje trebate proći. Ja savjetujem da pogledate ovaj webinar i da pogledate reprizu ovoga webinara i da uradite ovaj zadatak. Dakle, ajmo definirati potrebu. Recimo, Forever ima onaj CFC9, tako nešto. 9 dana, 7 kilo. Definirajte problem i potrebu. Ide nova godina, želiš u novu, u Novu Haljinu. Kako je stanje sada? Imaš 5-6 kila viška. Džaba vam je govoriti ljudima koji imaju 20 kila viška da mogu skinuti 5 kila u 30 dana. Ajmo reći da je to motivacija neka. Ali kako je sad stanje? Imaš 5-6 kila viška. Koji je krajnji cilj? Želiš živjeti fantastično za Novu godinu u Novoj Haljinu. Koji su moguće prepreke? Nemam puno vremena, ne volim vježbat, ili jednostavno ne mogu se organizirati da jedan zdravo vježba, odnosno nemam, ne mogu čekati toliko dugo. Napiši korak, prvi korak, javi se na besplatne konzultacije da razgovaram da li ti možemo pomoći, drugi korak je paket košta toliko i toliko, tako i tako se koristi, treći korak, svaki dan prijavljuj što si radila, devet dana ukupno, kratko vrijeme, <laughs> i vidjet ćeš rezultate koje mi obećavamo da li ćemo i dobiti. Evo još nekoliko primjera. Kako povećati prodaju preko interneta bez bacanja para, čak i ako nemate dovoljno znanja? Kako smošiti do ljeta bez kupih tretmana, pa čak i ako imate dosta kilograma viška? Kako se riješiti peruti za kratko vrijeme, čak ako su vam rekli da je to nemoguće? Kako iznajmiti apartman cijelo ljete bez plaćanja, reklama, pa čak i ako niste možda prvi red uzmu? Dakle, ovo su stvari koje će privući pozornost. I to radimo na prvoj, poru, na prvoj, reakciji. Kako proputovati svijet bez para, čak i ako nemate puno slobodnog vremena. Pronaći djevojku do nove godine, čak i ako ste sramežljivi po prirodi. Dakle, ovo su formule. Ne treba biti bukvalan. Ima onaj vic, kaže, kako da pričam s djevojkom, reci da ima lijepe oči, reci joj da fino miriše. I ovaj upada djevojci i govori, oči ti fino mirišu. Dakle, svaka od ovih stvari se može napisati u jednom suvisloj rečenici. Ne mora biti kako pronaći, čak i jako. Ali ako ste sramežljivi, po, ako ste sramežljivi po prirodi, nije problem, ne morate brinuti. Da, nova godina se bliži, ali naš program će vam pokazati kako prići i pronaći djevojku za, to, za, tako kratko vrijeme. Dakle, malo se igrajte sa, sa tim porukama. Ovo je samo primjer. E sad, što kupci žele. Šta vi želite? To je isto jedna važna stvar. Vrlo često se kaže da onaj ko ne zna što želi, ili u marketingu se kaže ako želite pomoć svima, završite tako da nećete pomoć nikome, najmanje sebi. Ako ne znate što želite, kako ćete stići tamo? Ako krenete sutra putovac, pakirate se, ne znate gdje ćete, ni znate kako ćete doći tamo, ni kad ćete doći tamo. Kažu ljudi žele pristojan život molio bih u ovom trenutku da mi napišete u komentar koliko novaca na mjesečnoj razini vam je dovoljno za pristojan život A, ovo je jedan od termina koji mene poprilično nervira ja bih rekao tako jer to postaje nešto što je normalno što pristojan život ja to kažem da ti ne kucaju ovršitelji na vrata i da se ne bojiš plave plave koverte, otprilike tako, živim život, plaćam porez, pokreva račune, toliko. Nije to život. Ja želim da se osjećam ugodno i sigurno u ovom vremenu koje provodim na ovoj planeti. Dakle, u svom vremenu sa svojom familijom. Ugodno da mi ništa ne fali, ugodno da imam ono što želim, ono kako se osjećam, i da nemam trenutak problema na poslu. Energetske krize, pandemije, inflacije, ekonomske krize, udara ovoga rata, ovakvog onakvog, da mi jedan događaj ne sruši sve to što ja imam. Dakle, ugodno u onome što jesam i sigurno da mi to ne može nestati preko noći koliko ima za puno, puno, puno firmi, puno ljudi koje ja srećem. To je ono što ja želim. sad morate vi znati što želite, jer posao je samo alat. Znači samo alat, servis. Ja to kažem ovako, na početku počnemo ulagati, neka prihod nam je tu, počnemo nešto raditi, pristojno i otprilike pokrivamo troškove, međutim pristojno postaje neizdrživo kad vam jedan klijent ne plati račun na vrijeme. Kad vam, kad izgubite dva klijenta naglo zato što su oni ostali bez posla ili ne znam zašto. Ugodno i sigurno je ono kad znate što radite, s kim radite, kako radite, i kad imate sigurno sljedeći šest mjeseci i da se sve sruši, sve nestane sljedeći šest mjeseci da možete zadržati stil života kakav imate, onaj ugodan stil prije toga. E sad, hajde da vidimo šta ste napisali. E sad, barbi, ja bi morao znati koliko ima članova porodice u, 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 kod tebe da bi znao koliko je to para. Ali neka kaže 3000 eura, bravo, to je za pristojan život. Ugodno je sigurno samo da promijenimo Plantu, ili bar kontinent, 1500 eura, opet ne znam koliko je članova, dvije, dvije i po, dvije tisuće, pet tisuća, bravo, dvije tisuće, baš pa, pa, to na neki način odlična je. Tatjana, ne dajem pre, mači, svoj, svoj, uh, svoju, kako se zove, PDF, ovaj, kako se zove PDF, nego PowerPoint nikad ne dijelim, nikad ne dajem, čak ga nema ni u PDF-u, zato što ima puno prelaza i to je nešto što ja radim, ne želim da neko drugi to vidi, imao sam neugodnih iskustava, imate reprizu, možete sve predstaviti ako hoćete. Objavu tri puta dnevno mislite na story i objava na zidu. Dakle, vidite ljudi, story i objava na zidu. Story je dobra stvar, međutim, vaša objava kao post je ono što ostaje. Story uđe, prođe, ne vidi ga se. Vaš post ostaje i bilo kada će neko pogledat i, reći, će pogledat i vidit će taj post. Kažu da je isti kineski ideogram za krizu priliku dobro. Ti je samo. Dobro, ok. Dakle, ovdje govorimo između šest članova, dvije eura. Znači govorimo se similar marketing. Ok, zapisat ćemo to kao pitanje. Šest članova bar po 400 eura, dvije i Znači govorimo ovdje između dvapet i eura je neki pristojan život, cool, super, odlično. Evo ja isto tako smatram. Međutim, dvije po tri tisuće, sad ne znam gdje ste, ja živim sad trenutno u Makedoniji, prosječna plaća u Makedoniji je 450 eura. Minimalna plaća koju prima pola milijuna makedonaca je 300 eura. Nismo ni blizu na mjesečnoj razini od dvije po tri tisuće eura. Ni blizu nismo. E sad, ajde mi sad napišite, svi vi koji ste stavili ovdje, koliki prihod mjesečni vam je potreban da bi se osjećali ugodno i sigurno da kad bi se dogodilo nešto, sljedeći šest mjeseci ne bi morali panično brinut kako ćete preživjeti. Evo, volio bi to isto tako vidjeti, ja ću nastaviti. Deset hiljada bravo, nagore. Ja to kažem, tri njemačke plate. Proša plaća u Njemačkoj je negdje četiri tisuća eura, tri njemačke plate negdje oko 12.000 eura je nekva cifra di se može čovjek osjećati ugodno sigurno, jer vidite za godinu dana ćete već skladištiti određenu cifru, određene stvari. Odlično. Cool, bravo, hvala svima koji ste tu odgovorili, baš mi to znači, jer to izgleda ovako. Znači, ovo je ona priča o milionima, pasivni prihod, ludilo, ovo ono, to, u to ja ne ulazim. Znači, znate koliko vam treba, jer vidite ovo. Ovo je grow up kalkulator za kampanju I kaže koliki prihod od prodaje želiš, planiraš. Ja sam upisao to 3.000 dolara, je ovdje može biti eura sve Cijena proizvoda je 97 eura. I sad, ovo su informacije koje ja dobijam iz svog cut manager. Dakle, informacije gdje ja znam da trošak, da ja plaćam 3 dolara na tisuću impresija. Da znam da otprilike 2% ljudi koji vide reklamu nekakvu reagiraju. Gdje ja znam da 1% od tih ljudi nešto kupi. <laughs> Što znači da je meni trošak po kliku 15 dolar centi. Znam da moram svaki mjesec da bi dobio ovo, dobi 3093 klika, prodat 31 proizvod i uz trošak akvizicije od 15 dolara po prodaji i desno kaže potreban je budžet od 463,92 dolara. Dakle na svakih uloženih u prosjeku, ajmo reći 500 dolara uz ove parametre ćemo zaraditi 3000 dolara. S obzirom da ovaj proizvod 97 dolara je uh, digitalni proizvod koji nema troška 15 dolara smo kupili, znači ostalo nam je 82 dolara čiste zarade, što znači 82 puta 31, znači dobit ćemo 3000 dolara, 350, ajmo reći, negdje oko 2000 i, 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 ajmo uzeti u prosjeku 500 dolara, potrošimo, znači 2500 dolara će biti čista zarada na ovakvu kampanju. I sad, ako znate koliko želite zaraditi, svi bi ostali parametri su promjenjivi. Koliko vam košta proizvod, koliko vam je potreban budžet. I ne može se dogodit da kažete, aha, ja ću rokom 20 eura sad boost, ako ne bude prodaje, nema ništa. Dakle, ovo je posao. Ovo nije igra na sreću. Morate znati što želite, pa onda ćete lakše znati kako ćete doći do toga. E sad, kako ćete doći do toga? Može mogu vam mi pomoć. Kad kažem mi, ko smo mi? Ovo je moja familija. Sam ja, Mabela i Karlo. Ovo je jedna slika, evo, prije skoro godinu dana, januar 12. Ohrid. Stavili smo tu sliku na grow up, eto tako da kažemo ljudima da nam je lijepo. I vidite dole desno, ta slika je skupila 8,5 hiljada lajkova. Like Sad negdje je i 9,200, čini mi se sam jučer vidio od ovih dvjestotinjak komentara, sad je tristotinjak, ima dosta negativni, lažeš, petljaju, navlakuša, a ovdje ništa ne piše. Znate što piše ovdje? Evo ovo piše. Piše da mi radimo četiri sata dnevno, da radimo četiri dana u tjednu, petkom rijeku. Ko nas zna u grupi, zna i kako to izgleda. I ono što je najvažnije, to smo postili zato što je naš marketing jednostavan. Dakle, naš marketing je jednostavan. Ljudi nas razumiju, jednostavno je, ljudi dolazi. Naš posao, odnosno privatno kaže da putujemo često koliko možemo. Nemamo stresa. Ne bojim se plave koverte, ne bojim se ovršitelja, ne bojim se da sam nekom dužan, ne bojim se da će mi propasti ovo što radimo. Ne bojim se da neću sutra moći platiti određene stvari. Nemam problem. I najvažnije od svega pomažemo ljudima da ostvare onu slobodu kakvu mi imamo. Opet ne obećavamo milione ne obećavamo pasivan prihod ludilo aute ferarije žene nakit, pare i tako dalje mi obećavamo život kakav mi imamo toliko znamo toliko možemo a to u biti tražimo isto svi tražimo ljude koji su kvalificirani dakle ljudi koji žele trebaju mogu si priušiti ono što vi i ja prodajete ako želite sigurnost ako želite očekivani prihod od prodaje konstantno morate ovo tražiti Dakle morate imati sistem koji funkcionira i onda dobijete ono što je kaverna grow up kaže ono kad imaš i vremena i para, a to je jebem ga smisao privatnog posla, to je onaj razlog zašto smo odlučili radi privatni posao, znači on kaže sam svoj gazda, a onda radiš ono 15 sati dnevno. Marketing, prodaja donosi prihod, a automatizacija prodajnog procesa marketinga prodaje donosi lako prihod. A onda one stvari koje se ne isplati radit, daš da neko drugi kupiš tu uslugu neko drugi radi a tebi se oslobodi vrijeme a doći ćemo do toga evo ga tri načina kako možete dobiti to za to nama je nešto vama je nešto drugo ali tu slobodu koju želite možete dobiti na tri načina da napravite sami da vam neko pomogne ili da unajmite nekoga da napravi za vas Namjerno sam stavio ovu ekipu koja radi seljenje, dakle možete se useliti u stan sami, možete tražiti komšije, rodbinu, prijatelje da vam dođu pomoć, ili možete platiti agenciju da vas useli. Jel tako, dakle, to su neke normalne stvari. Pa ajde da vidimo šta je dobar, loš, zao, odnosno dobro, loše i nekav zaključak da napravite sami. Kad kažemo napravite sami, ovdje pričamo o znanju, marketinga, odnosno promocije, prodaje, automatizacije, prodaje na internetu. Dobro je to što je besplatno. Danas na youtube možete naći šta hoćete. Sve ima na youtube Sami odlučujete kada i koliko ćete učiti. I imate hrpu raznovrstnog sadržaja, znači na internetu možete naći šta god hoćete, od recepata, od nemam pojma, sad da ne ulazim u to. Kažu da se preko 700 minuta video sadržaja uploada na YouTube svake minute. E sad, loše je isto što je dobro. Ima previše sadržaja. Nemate baš kontekst. Kad dobijete neka video, niste sigurni da li je baš to to. Moraš znati što tražiš. Meni se zna dogoditi da tražim neke termine, posebno na Facebooku, Instagramu, društvenim mrežama, internetu, sad su bile aktualni Facebook pikseli, eventi, api i tako dalje, i onda kad pogledam pola videa od pola sata, shvatim da je to video star četiri godine, i on više vrijedi. Treba vam puno, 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 puno vremena da bi našli sve to skupa i spojili sve te točkice. Da bi... Ja sam ovako učio godinama. I problem sljedeći je nek shiny objekt, a to znači svaki sljedeći video vam se čini bolji od prethodnog, svaka sljedeća ideja, savjet vam se čini bolji od prethodnog i uvijek idete dalje i na kraju imate dojam da učite, da gledate, da pratite, ali nikako da to krenete koristiti, realizirati da vidite rezultate. U nekom zaključku to izgleda kao da pijete vode sa ovoga hidranta. Ako ste stvarno žedni, ono, umirete ožeđi, ovo izgleda kao dobra stvar i to je prvi put kada izgooglate nešto i vidite koliko sadržaja ima. Međutim, zna, djelova to i kad ste uz ručak i trajan čaša vode, ovo nije način da pijete, jednostavno previše ima sadržaja za onda kad vam treba. Besplatno je, ali treba puno vremena, potrebna je određena struktura, trebate znati što radite, konstantno su nekve promjene u ovome što mi radimo, marketing i prodaje preko interneta, tako da se vrlo često zna ovako samo edukacija pretvoriti u lutanje bez cilja. Tražite, gledate, stalo nešto do ovo, imate dojam da nešto radite, ali nikako da nešto konkretno se dogodi. Da vam neko pomogne, super, nizak trošak, besplatno, tip, ovaj webinar, radionice, radi u grupama, dakle ima nešto organizirano, vodi stručno lice, imate strukturu, temu, organizaciju, vrlo često je specializirano, recimo mi radimo, ne znam, postavljanje Facebook piksela, prodaju usluga, Facebook kampanju za pet dana, nekve izazove, pa možete vidjeti SEO, pa dizajn, pa tako dalje. Dakle, to su radionice kojih ima puno i to je ok. Međutim, radi se jedan na puno. Jedan profesor, jedan predaje, na 10, 15, 20, 30, 50, bla, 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 bla. Specializirano je, kratkotrajno je znanje. Meni se dogodi da ljudi me pitaju, nakon 10, 15 dana, nakon radionice, postave pitanje koje je apsolutno nelogično. To je apsolutno kao da je uhvatio prvu 18. i 68. riječ koju sam ja izgovorio i spojio to zajedno jedno pitanje. Jednostavno to je ostalo. I onda imate problem da mali postotak ljudi dobije stvarnu informaciju. Ja vodim radionice, pa znam ako ste bili, znači da ima 2-3 posto ili dvoje, troje koji su aktivni, koji pite, rade, ostali su tu, sjede i prate. I onda imate dojam da drugi zna bolje i opet ste obeshrabljeni. da je neko tu sposobniji od vas, da malo imate problem. A to je naš školski sistem. Tako funkcionira cijeli školski sistem. Osnovna, srednja škola, fakultet. Jedna osoba vam predaje određenu temu, vi tu temu pregledate, na kraju imate neki test, učite, položite, e pa sad ovdje u životu morate, nemate test da se vratite na tu temu i odgovorite, nego ono što ste taj dan naučili, morate primijeniti u životu i uložiti svoje pare da vidite da li to radi. Dakle, zaključak je super za početak, potrebna je samo motivacija, puno teoretskog znanja, specializacija i zahtjeva puno treninga da prođete kako bi uzeli 5, 6, 7 radionica iz opcije, znači Facebook reklame, dizajn reklama, formule za reklame, ads, manager, bla, bla, bla. I onda sve to skupa da spojite u jednu cijelinu kako bi mogli nešto sami napraviti. Ako iznamite agenciju i napravite nekav outsourcing, to je sada opet dobro je, to dajete profesionalcu, je li tako? Ako želite ako vam se pokvali bolje i želite promijeniti ter termostat, nećete sami burlasati u tome, zovete čovjeka koji to radi, tako? Ako vam se pokvari auto, vodite čovjeka koji to radi. Tako znate, imate profesionalca koji je specializiran zato što vama treba. I neko ko će odgovarati, je bi ga. Dakle, ako neko promijeniti, ako uzmete profesionalca koji će vam promijeniti, ne znam, termostat na, na boljeru, to je osoba očekuje, očekujete da to radi nakon što završi. Isto ko što bi očekivali od neke agencije koje radi za vas reklame, da, da vam donese rezultat. I to će vam osloboditi vrijeme jer vi ne morate raditi. Na drugu stranu, košta puno. Dakle, ako neko vrijedi i zna što radi, puno i naplaćuje, znamo po nama, morate imati spremnu ponudu, što vrlo često ljudi nemaju. Morate imati spreman provjereni proces. I to je strašno važno. Dakle, da imate spremnu ponudu, da imate provjeren proces prodaje i da imate vremena i resursa čekati rezultate. Mi radimo na ugovoru od šest mjeseci. Tada obećavamo rezultate. I šta se događa? Ako nemate spreman proizvod, recimo, evo te opet spominjem, za fotografiju u Zagrebu, kaže, želi naučiti kako da ozbiljnije to radim. Dakle, nema prodajni proces, nema nešto gdje se redovno prodaje. Mi kao agencija uzimamo klijente koji imamo imaju razvijen prodajni proces, koji klijenti poznaju proizvod i imaju prodaju. Jer ako neko ko radi 100.000 eura prometa godišnje i mi mu dignemo 30%, on će nama platiti cifru koja je 10 ili 15 puta manja od razlike u profitu koju ćemo mi nekome donijeti. Međutim, ako nema spreman proizvod, pa ga mi moramo unijeti na tržište, mi ne znamo da li će uspjeti. Zato kažu da dobar marketing samo će učiniti da loš proizvod propadne prije. I to je 100% istina dogodilo se milijun puta. Dakle, ako je definirana ponuda i proces, dakle, ako već znate šta prodajete, kome prodajete i ako već prodajete, ako imate svoj proces koji konstantno radi i ako možete odabrati profesionalca koji će garantirati svoje rezultate i naravno, ako imate vremena i novaca čekati rezultate, onda je ovo opcija za vas. E sad, to su neke tri opcije mi smo dugo, ja se bavim ovim poslom više od 10-12 godina na internetu, preko 20 godina u prodaju i marketingu, prije nego sam došao na internet sam radio treninge uživo sa ljudima iz prodaje. i često su mi govorili da je znam motivirati, inspirirati, znam prenijeti, bla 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 bla. Dakle, ja se više od 15 godina bavim sa načinom na koji da prenesem promociju i prodaju ljudima da, je, da shvate prvo da je to, bez toga nema. Dakle, ako ne nađete nekoga ko će vam dati pare za to što vi radite, imate hobi, nemate posao. I ovako smo dobili nešto. Napravi sam, rekli smo besplatno je, razovrstnost i tako dalje. Zajedno, nizak trošak, radi se grupama, ima nekva struktura. Outsourcing, dakle agencija, radi profesionalac, odgovoran za rezultate, vi imate slobodno vrijeme. Naš marketing klasu smo složili tako da Imamo nizak trošak ulaza, nije besplatno, ali dobit ćete ponudu 7 dana za 7 eura. Dakle, 7 dana možete testirati program i preuzeti sve bonuse za 7 eura. Grupna motivacija. 290 ljudi u grupi, ljudi koji žele isto što i vi, ljudi su prošli isti put koji vi, ljudi koji će vam pomoći i da se snađete i da nastavite dalje. Raznovrstan sadržaj, šta god da prodajete, odakle god da jeste, ukoliko to radite na nekom od naših jezika, naćete sadržaj koji vama treba. Strukturiran sadržaj, dakle ne samo da je puno uputa, nego imamo strukturu prema onome što što vam treba, to dolazi iz mentorstvo nas i jedan na jedan pomoći gdje ćemo vam mi na početku nacrtati kampanju koja vama treba i pokazati vam kako da izgradite kampanju nakon što vam mi pomognemo pokazat ću vam kasnije šta i kako. Sve to skupa možete dobiti u jednoj grupi i rekao sam malo prije, platiti jednom za uvijek i nikad više ne morate platiti uh, trošak, odnosno marketing i edukaciju. Napišite što vam treba, ako nema u grupi, naćemo način, saznaćemo kako, pokazat ćemo vam kako, istestirat ćemo, vidjet ćete u grupi da mi, pa recimo, bar četiri puta godišnje roknemo po 500, 600 ili 1000 eura na određene testove kako bi saznali da li se nešto isplati, da li nešto radi i to znanje referirali vam. Kao što rekoh, 7 dana, 7 eura, inače je cijena 432 eura, u sljedeći 3 dana imate i 50% popust, dobit ćete mail sa tim informacijama. Pogledajte ovdje, ovo je jedna najvažnija stvar, grupna motivacija je najvažnija stvar. Pogledajte 43, 15, 63 komentara, 59 komentara, 38 komentara. To su vaše kolege 32, 27. Ljudi koji će vam reći šta misle o onome što vi radite i dat vam vjetar u leđe, dat vam dobar feedback da li ono što radite ima smisla ili ne raznovrsan sadržaj, video, problemi, slike, grafike, screenshotovi, crteži i tako dalje, sve to u grupi Strukturiran sadržaj prema gajdovima, od prodajnih poruka, webna radionica, Facebook publike, reklame, sve vrste reklama, alati koji koristimo, sve na našem jeziku, ja ga zovem srpsko-hrvatski ili hrvatski jezik, ja sam sve to snimio ili naši ili naši mentori, sve na našim jezicima, sve pokazano, prikazano, napravljeno. Što se tiče profesionalnog mentorstva, dakle, prvi sastanak je uvijek sa mnom. Dakle, sa mnom nacrtamo kako izgleda vaš prodajni proces, koje alate koristimo, šta se događa i onda vam pomognemo da to napravite. Dobit ćete 2000 eura vrijednosti bonusa, neću čitati šta je sve od bonusa, jer bonusi nisu važni. Bonus je hrpa sadržaja koju niko neće čitati. Međutim, nakon prve kampanje koju mi napravimo, kad vam treba druga, treća, peta, sedma kampanja, napisat će vam šta vam treba, mi ćemo znači točno gdje možete dobiti informaciju da to sami krenete. Ovo što je važno na početku, vjetar u leđa, je strategija video pozivi naša kampanja. Ja osobno ću vam napisat sve marketing poruke i opise. Deset marketing poruka i pet opisa, pet naslova za prvu kampanju. Ovo je neka primjer iz grupe moja ekipa, Mabela i njena ekipa, će vam dizajnirati te grafike. Dakle, profesionalni dizajn ćete dobiti da bi mogli se prikazati profesionalno vašim potencijalnim kupcima. Pa će vam naša ekipa, Marica i jena ekipa, napraviti prodajni proces. Ukoliko se radi u meni četu, nacrtat će vam prodajni proces. Napravit ćemo kvizove, nagradne igre, prodajnu, sve kroz chatbot, sve kroz messenger, sve automatizirano. Nacrtati i pokazati vam kako da radite kako da duplicirate, kako da radite tu stvar. I na kraju sa mnom opet od početka do kraja ćemo preko zuma ja ću vas voditi gdje da kliknete, što da napravite, kako bi poruke, dizajn, opise, naslove, prodajni proces stavili u Ads Manager i taj Ads Manager pustili reklamu i referirali nam rezultate. Da bi ponovili svake srijede u podne, gledamo te kampanje, pregledamo, dajemo vam savjete kako da ih optimizirate i kako da dobijete bolje rezultate. Ako želite probat, što bi rekli slobodno, možete to napraviti na linku koji gledate upravo, a evo ja ću vam ga i staviti u chat, Evo ga koliko dugo testirati proizvod Ok, vidit ćemo vidjet ćemo, uh, ćemo kasnije uh, ova sva pitanja dakle možete vidjeti ovaj proizvod ovdje e sada ajmo da vam pokažemo kako izgleda prodaje. samo su tri koraka samo tri koraka u prodaji i on izgleda ovako prvi, prvi dio su reklame <laughs> zašto plaćamo reklame da bi pokazali našu ponudu ljudima koji mi želimo da vidimo. Pa onda imamo stvaranje povjerenja. Kaže se da nećete kupiti ili ne možete prodati osobi koja vam se ne vjeruje ili ne sviđa. I onda na kraju ide prodaja. U prvom dijelu cilj je da vas primijete. Puno ljudi koji se bave aloe verom, MLM-om, se žali u posljednje vrijeme da im se blokiraju stranica, da kaunti i tako dalje. Zašto? Zato što reklamirate proizvod direktno. Cilj reklame nije da kupi, nego da vas primijete. I u tom slučaju pričamo o problemu ili o rješenju. Pričamo o tome šta nekoga smeta, šta nekoga muči. Kroz stvaranje povjerenja na našoj stranici komuniciramo stvari koje su zabavne, interesantne korisne. Zašto to radimo? A zato što to ljudi gledaju na internetu i ja i vi svi mi skupa. Isključivo gledamo stvari koje su zabave, interesantne i korisne. Na kraju, ovdje nudimo ponudu i bonus i opciju prodaje. Kampanju koju koristimo je Traffic. U, dakle, Traffic želimo što veći promet. Za povjerenje radimo engagement ili video view. Za Facebook kampanju, odnosno prodajnu kampanju, radimo conversion ako je web shop, reach ako je lokalni shop, lead generation ako je nekva usluga. Rezultat koji želimo postići kad platimo reklamu je prijavu servisu. Kao što recimo ovaj webinar. Vi se prijavili i sad možemo nastaviti komunicirati. Rezultat koji želimo postići stvarajući povjerenje je to povjerenje. Da nas neko prati da ima viši broj interakcija. Ovdje je prodaj novac. I ovdje sada dolazi interesantna stvar. Ads manager i Facebook koristimo da bi nas ljudi primijetili. Facebook, Instagram stranice, dnevne objave, koristimo da bi stvorili više interakcije i stvorili povjerenje sa potencijalnim kupcima. A prodajemo preko maila, chatbota, telefona, na sastancima i tako dalje. Evo otprilike kako izgleda ovdje. Ovo je jedan primjer kampanje u chatbotu, još jedan primjer, dakle koristimo opciju traffic, link clicks. Jedan primjer u chatbot, pogledajte 1900 ljudi, 1600 ljudi je ušlo u chatbot. 1276 je ostavilo mail, bila je jedna posebna ponuda, 114 ljudi je ostavilo broj telefona, žele da ih nazovemo ovoj kampanji. Uh, ovdje engagement, dakle želimo da nas što više ljudi prati, ovo su naši podaci koji imamo, radimo često nagljene igre, zabavno, interesantno, korisno, povjerenje se stvara sa brojem interakcija, evo recimo ovo je jedna stvar, 13.000 komentara je bio na jedan post kod nas, sam od sebe se dogodio, 342 šera, koristimo opciju engagement i post engagement na toj opciji. U prodaji, ako je to web shop, evo vidite ovdje je jedan web shop, ovo je Parfemi HR, 482 prodaje, 2800 ljudi je to dalo, dodalo u chart i 2800 ljudi imamo, njih retargetiramo. Direktni poziv na akciju, ovo je bio za recept, targeting. koristimo opciju sales, conversion, Zavisi od toga što radimo. Ovo je naša kartra. Mislim da je ovo prošli webinar, da je to mjesec sedmi, da je osmi ili deveti mjesec, nisam sad siguran. Mislim da je deveti mjesec naša kartra, koliko je bilo ljudi, koliko je ušlo, koliko je prošlo, koliko smo zaradili i tako dalje. Jedan prodajni proces i meni četa. Isti taj prodajni proces, ovo ste vi prošli. Dakle, ovo je a, serija e-mailova koji dolazi nakon što se neko prijavi, rekli smo da se prodaje preko e-maila, chatbota i telefona koju smo upravo i prikazali. 20 godina se bavimo prodajom i marketingom. Ja sam krenuo od 96. šest od prilike u prodavnici od roditelja još kao mlad, nikad nisam bio malo, s obzirom na moja dva metra, od turističke agencije na fakultetu, pa kasnije nekoliko poslova prodaje interneta, do sam do 2010. godine, dakle sa 12 godina i mogu vam reći da smo prošli sve. Uh, od te 2007. kad mi je internet postao interesantan, kada je Google kupio YouTube, pa smo radili neke Google YouTube reklame, onaj native ads se još moglo zaraditi s tim, pa onda je došao Facebook, Instagram, Facebook pages i da ne ulazim dalje u to se skupa, jako puno, i jako puno iskustva imamo. Međutim, najvažnija poruka koju želim podijeliti s vama danas je toliko iskustva i toliko stvari koje smo napravili do sada. Ja kažem, napravili smo tisuće kampanja, potrošili smo milione eura, zaradili smo klijentima milijone eura, mi potrošimo u prosjeku 350 do 400 tisuća eura u posljednjih 5-6 godina konstantno. Dakle, potrošili smo sigurno 2,5 milijona eura na reklame. Najvažnije od svega što možete napraviti na internetu je pokazati svom kupcu jasnu sliku buduće koristi. To nije boca vere. To nije korist. Dakle, morate ono lice, ona ona face yoga što sam ja nazvao. Ako pokažete prije ili kasnije kako izgleda nakon vježbe, ako a, jasna na korsuli pokažeš grupu ljudi u tvojim apartmanima u atmosferi, na plaži, na kupanju, oko logotske vatre, nemam pojma, moraju ljudi vidjeti jasnu sliku buduće koristi. Kako će se osjećati, kako će izgledati, šta će dobiti. Sjetite se ono, kako će i drugi ljudi vidjeti. Ovo je najvažnija stvar koju možete naučiti. Ovo su benefiti koji su prijavili ljudi unutar naše marketing classroom grupe, dakle tih 290-ak ljudi koji su tamo, kažu efikasnija prodaja, to znači troši manje vremena, manje resursa, manje se trudi, ono više para im samim time i kraći prodajni proces. Marketing napravi 80% posla, izfiltrirati te sve, ti samo imaš razgovara sa osobom koja je kvalificirana znači osoba koja zna ko si, zna što radi, zna kako radi, zna što će dobiti, zna koliko to košta i sad samo želi razgovarati s tobom. I na kraju krajeva, kad sve to skupa imaš, onda imaš bolje planiranje promocija, a ako isplaniraš, mi recimo imamo isplaniranje do trećeg mjeseca 2023. Dakle, i to isplaniramo u sedmom mjesecu ove godine. Dakle, 5-6 mjeseci unaprijed, točno znamo kad, šta radimo, prodamo, koliko košta, imamo projekcije, koliko ćemo zaraditi i na osnovu tih planova mi radimo. Puno je lakše nego roka što ti padne na pamet. Plaćamo reklame da bi mi odlučili ko će ih vidjeti. Da, organski rič je mrtav, slabo toga Imamo, makar imamo stranice koje imaju po 10-15 tisuća fanova, imaju po 30-50 tisuća organski rič svaki mjesec, jer imaju aktivnu publiku. A, međutim, plaćamo reklame da bi mi odlučili ko će vidjeti našu reklamu. Dakle, ako imate restoran, kafić, ako imate neko mjesto gdje ljudi moraju doći, salon, onda nema potrebe da se reklamirate cijeloj državi. Reklamirate se krugu od kilometra i pola. Ako ste zubar, ako ste šnajderica, krojačica, šminkerica, nokterica, nemam pojma, ljudi će vam dolaziti iz kruga 4-5 oko vas. Sve dalje od toga je tramak, problem, teretana, fitness, tako dalje. Dakle, točno na, na osnovu reklamiranja, na osnovu targetiranja na Facebooku, vi točno zna koga želite i tim ljudima ćete se pokazati. Ne svim. Za male pare. Ako naučite kako koristiti društvene mreže za posao i ponudite vrijednost vašoj publici, ovo je sve džaba. Garantiramo da ćete vratiti novac koji ćete potrošiti da postanete dio naše zajednice. U ovom trenutku to je 7 eura na 7 dana, a onda 50% popusta, odnosno 216, da, 216 eura za uvijek. Imate 30 dana garancije, ako ikada u ti 30 dana kažete, Ivica, ja ne bih ovo, ja vam vraćam pare, ništa ne pitam. Dakle, izbacimo se iz grupe, ali u ti 30 dana možete raditi što hoćete. Ako ja kažem da ja to ne bih, jer mi gradimo zajednicu, Gradimo ljude koji razmišljaju slično kao mi, i ako ne želite biti tu, ne možete priuštiti tu, i ako vam je važnije te novce, nemamo nikakvih problema da vam vratimo to. Želim vam prijući pozornosti na chatbot. Mi smo među 3% eksperata u ovom dijelu Europe kad je izašao meni chat, odmah smo ga prihvatili zato što nam daje fenomenalnu mogućnost automatizacije. Ja se šesto, često puta šalim, zezam se. Prije pet godina smo se rugali, ono, cena inbox. Sada sve fokusiramo, sve radimo kroz inbox. Chatbot radi na Facebook inbox, na, na Instagram direct message i tamo možete filtrirati ljude, kvalificirati i zainteresirati i tako dalje. Odnosno, ovo je jedan a, link koji možete dobiti sedam dana pro verziju potpuno besplatno ako vam to nešto znači. 80% komunikacije u inboxu se odvija automatski. Šta to znači? 100 ljudi koji vas postavi pitanje kupit će 5, ali će svi ostali trošiti vaše vrijeme. Tipkanje, kuckanje, bezbrojno ponavljanje istih stvari. Chatbot to eliminira. Znači eliminiramo ljude koji su tu da nešto gledaju, pitaju, kuckaju, ono kako to kažu amerikanci, tire kickers. Znači oni koji lupaju nogom u gumu kad kupuju auto. Znači, 20% ljudi koji su ozbiljni, Facebook, će, odnosno chatbot će ih isfiltrirati. I onda svoju pažnju fokusirate samo na te ljude za koje znate da im treba to što vi nudite i s njima trošite vrijeme i za svakog osobu s kojim potrošite vrijeme znate koliko vam para vrijedi, na koliko zarađujete. Evo jedan primjer, opet, 2600 ljudi je ušlo, 16 telefona, 154 osobe je ušlo, 33 osobe i ostavilo telefon da ih se nazove da komuniciramo s njima. Chatbot će vam pomoći da aktivirate stranice, razne nagradne igre, kvizovi, pitanja za konverzaciju, recimo koji ti najdrži miris, ima 29.000 komentara. Svaki komentar je trigger, svaki komentar će dobiti odgovor na komentar i postaje ujedno i prijava u servis. Evo imate ovdje jedan primjer. Nakon toga radimo retargeting i prodaju. Pomoće vam da identificirate kupce. Dakle, stvorit ćete filtere, dostaviti lead magnet, često postavljana pitanja. Ovo je naš lead magnet koji se zove 17 genijalne trigova za internet oglašavanje. Vidite, desno 4037 osoba nam se prijavilo, preuzelo taj PDF i ostalo u našem sistemu. Kvalificirate kupce. Pogledajte ovdje recimo proizvod, proizvod uh, prodaje 415 ljudi, Uslugu 328, ništa ne troši, 362, troši 500 evra, 23. Na osnovu informacija mi ćemo dati feedback, dakle, pokazat ćemo ljudima uh, informaciju prilagođenu njima. Evo pet načina kako prodavati proizvode preko interneta. Kliknite ovdje, saznajte kako prodavati usluge preko interneta. Šta radite na internetu ako ne trošite ništa? Kako skalirati svoje reklame ako trošite više od 500 eura? Dakle... Usmjerit ćemo svoju komunikaciju, retargeting prodajni na osnovu informacija koje nam daje ovaj chatbot. <laughs> na kraju prodavati naplatiti, to je valjda normalna stvar. Benefiti ove grupe je ključna, ključni benefit po mom svemu, osim toga što imate na nas, što imate svi, što imate feedback, je da sve o skupa što izgleda komplicirano, mi radimo. Da mi ćemo vam napraviti prvu kampanju. Mi ćemo vam napraviti grafike, mi ćemo vam napraviti dizajn, poruke, prodajni proces i ja ću vas voditi kroz vašu kampanju. Jer kad radite nešto kreativno, a to je definitivno marketing, važno je da svoj rad možete pokazati zajednici i dobiti konstruktivni feedback prije što platite reklamu. Vjerujte mi, u našoj zajednici konstruktivni feedback je izuzetno važna stvar. Ljudi će vam prije reći što im se ne sviđa nego što im se sviđa. Kad napravite prvu kampanju, kad pokažete zajednici, kad dobijete feedback pa je popravite, garantiram tri do četiri puta bolji rezultat nego ako radite sami. Kaže, neko nije Ivo Andrić, što se više trudim, to više sreće ima. To vrijedi u našoj zajednici. Što više puta ponovite dizajn, poruke, marketing, prodajni proces, što više puta ga ljudi preklikaju, to će biti bolji ispoliran i jedan puka plate reklamu, rezultati će doći puno brži ideja, motivacija, alati i upute, plus stručno vođenje, da se pokrenete ako želite raditi ili da ubrzate ono što već radite. To je marketing klasa. E sad, ako želite ono što mi imamo, morate imati prodajni proces. Sve od skupa je super, međutim sve to skupa treba sastaviti, staviti u jedan prodajni proces, jer jedino ako složite prodajni proces, možete ga automatizirati. Ako ga automatizirate, onda plaćate reklamu, ljudi prolaze kroz vaši filteri i na kraju vam izađe gotov proizvod, odnosno gotov kupac spreman da kupi. Kao što ubacite s jedne strane pile, s druge strane iza, izađe poli Ali trebate imati sve ono između. Jer ako imate automatizaciju, onda možete povećati ono što vam je najvažnije. A to je novac i slobodno vrijeme. Ili ono kad imaš i vremena i para. Facebook i algoritam su servisi, Instagram su servisi, koji imaju strašno moć, moćan algoritam. Međutim, taj algoritam ima samo jedan zadatak. Samo jedna stvar zanima. A to je da zadrži što više ljudi, što više vremena na njihovim mrežama. Vaše stranice, vaši profili su na njihovim mrežama. Ako ste zabavni, interesantni, korisni vašoj publici, Facebook će vam dati doseg i pokušat će zadržati ljude. Jer vi, vi zadržavate ljude na Facebooku, a Facebook će vas s time i nagraditi. Ali morate znati što želite postići. Ovo su četiri cilja vaše svake kampanje. Dakle, kad razmišljate, aha, šta želim ja sada prodati? Hajde se podsjetim samo sekundu šta prodajete. Da li mogu da prikažem ljude koji su prikažili infak? Možete, zašto ne? A, da vidimo šta prodajete, nešto da mi upadne. Software sad teška je. Apartmane, ne. i wellness program ajmo wellness program, jasnim. Znači, šta neko želi postići? Recimo da wellness program na Korčuli mene asocira na nekav anti-stres varijantu, nešto što ću ja napraviti reset svog starnanog života. Ja sam gledao recimo, a, zove se Anlistet ili tako nešto u, u Španjolskoj, gdje marketari, menadžeri žive ono u vani u nekim vilama s bazenima, da imaju treninge, rade posao, imaju svoga šefa, imaju dnevne aktivnosti i tako dalje. Praktično da se ne izgubiš od posla, ali da resetiraš svoj svakodnevni život. Sad, povećati cilj. Morate da što neko želi. Smanji stres u životu nije cilj. Cilj je ono što dobiješ sa manje stresa. Želiš pokazati nekome da on to može. Želiš mu prikazati u reklami da novac koji plati vrijedi toga, da će lako, bez puno truda, bez puno ulaganja, dostići taj cilj. Želiš smanjiti predviđeno vrijeme. Dakle, ja sam, kad sam počeo prodavati prvi svoj online program 2012. godine, napisao šest mjeseci krvi i znoja, ali kasnije ima život koji želiš i niko mi nije to kupio kad sam napisao na osnovu po uzoru na Orbitrek 20 minuta dnevno, što je jednako, onda da su kupili oni koji su trebali. Smanjiti predviđeno vrijeme i pokazati da ti rezultati koje ćemo mi lako, relativno rako ostvariti u relativno kratkom vremenu, će biti ili proći na odobravanje okoline, odnosno ljudi do koje nam je važno da znaju, da, da, ljudi kojim je važno Uh, koji su nama važni. Dakle, to su ta četiri cilja kampanje na koje morate razmišljati. Ne zaboravite, reklame služe da vas primijeti, vaše stranice dnevne objave služe da vas neko prati i da vam vjeruje, a prodaja se radi preko drugih servisa. Bonusi za ulazak u marketing classroom, personalizirana marketing kampanja, dizajn grafika, prodajni proces kroz chatbot i moje vođenje za reklamu od početka do samog kraja. Klasrum, sedam dana. Jer ljudi, u novom normalu, ovo je gruba riječ koju ja mrzim, ali tako je. To je svaki dan nam je novo normalno. Svako jutro kad se probudimo, nam je novi dan i nova neka normalnost kojom se moramo mi nositi ako želimo živiti. Jebi ga da, kriza je, kriza je svuda kriza je kod nas svako gleda svoje interese jel tako sad mene ono zanima kod nas se kaže kad gleda svoja posla je pozitivna stvar gleda svoj interes je negativna stvar e sad na internetu nema emocije. na internetu nemate onaj kontakt oči u oči na internetu ne možete sa svojim prodavačkim forama i fazonima nekoga navući da nešto kupi jednostavno osoba reagira na osnovu poruke koju pročita gleda hoće reagirati ili neće i ta osoba isključivo gleda svoje interese kupac želi nešto veliko i nešto važno želi odobravanje okoline želi to brzo i bez puno troška ako pretvorite interes u metriku šta će neko dobiti, za koje vrijeme će neko dobiti, koliko će toga dobiti, kako će to izgledat, onda imate šansu da na internetu ha, ah, prikažete se u najboljem mogućem načinu, odnosno da se prikažete na način da to izgleda dobro, primamljivo, interesantno i da dovede ljude da vam vjeruju, da vas prvo primijete, da vas prate, da vam vjeruju i onda je da kupe od vas. A što se tiče društvenih mreža, i što se tiče onoga s čim smo svaki dan, kako se kaže, okruženi, što se tiče načina na koji velika većina ljudi komunicira na društvenim mrežama, moj savjet vam je filtrirajte smeći. Ja bih rekao da je preko 80% sadržaja koje možemo dobiti na društvenim mrežama su one informacije trećeg, trećeg stuplja, Dakle, informacije koje vam nikakve koristi ne donose, niti ih kako možete iskoristiti. 20% posto ima onoga što je interesantno i korisno. Razmišljajte o društvenim mrežama, svoj privatni profil možete koristiti kao zabavu, pazite koliko vremena provodite na internetu. Iskoristite ga da konzumirate sadržaj koji je zabava, interesantan, koristan i edukativan prema vama. Pratite ljude koje cijenite, za koje mislite da znaju, da znaju šta rade, ako želite raditi. Koristite informacije da vidite vašu uh, konkurenciju kako radi, da vidite reviewove, komentare, šta ne valja, odnosno s čim se njihovi kupci ne slažu ili šta im za, uzimaju za loše. Iskoristite taj stream, informacija koju imamo na telefonu, koju gledamo svaki dan, iskoristite taj strin informacija da ga oblikujete onako kako vi želite, jer upravo to Facebook algoritam radi. Što više interesa pokažete za određenu temu, to ćete više sadržaja dobiti na tu temu. Ako vas zanima nogome pjesma, muzika, filmovi, ne znam, muškarci, žene, automobili, motori, bla bla bla, što više potičete vremena na Facebooku, na Instagramu, na takve stvari, to hoćete više takvih stvari dobivati. Ako usmjerite svoju pažnju i ako konzumirate sadržaj koji vam je koristan, koji vam je informativan, koja može pomoći da dobijete ono što vi želite, ako naučite kako iskoristiti taj kanal, da šaljete svoju poruku, ne morate više platiti skupu reklamu na televiziji ko prije deset godina, ne morate platiti billboard, ne morate imati reklamu na na radiju da bi vas ljudi čuli. Ljudi, imate svoj page koji je besplatan, imate poruku marketičku koja je besplatna, imate design canva.com koji je besplatan, imate za 1 euro na Balkanu, danas možete doći do 1000 ljudi koji će vidjeti vašu reklamu, stavite 10 eura, pokažete ljudima koje poznajete. Nemojte to zaboraviti. Iskoristite društvene mreže da upoznate svoje kupce, da upoznate njihove potrebe i interes. Kad poznate kupce, onda znate šta treba a onda mu to i pokaže. I za 10 eura možete doći do 8-9 tisuća ljudi koji će vidjeti vašu komunikaciju, koji će, kojima ćete privući pozornost. Neki od njih, 2%, 5%, od 10 tisuća ljudi, 5%, 500 ljudi. 500 ljudi će doći na vašu stranicu. 500 ljudi će početi slušati dnevno šta vi govorite na temu zatezanja lica, bora, face yoga ili mršavljenja ili slikanja, grafika, nemam pojma što radite. Ti 500 ljudi, ako gleda sadržaj koji je konstantan, dakle svakodnevno radite, ako je taj sadržaj relevantan meni, njima kojima se obraća, ako je vrijedan, daje nešto korisno, oni će se vraćati po još. A kad onda steknu povjerenje i kad vidu vašu ponudu, onda će ih kupiti od vas. Na početku, kao i sve, morate ulagati Morate dati nešto više, ali sa vremenom, kad se krug okrene, imat ćete jedan divan posao u kojem širite informacije o svom proizvodu ili uslugu, odnosno benefitima onoga što vi prodajete. dajete ljudima korist, umjesto da ih povlačite za rukav, dajete nešto što vi želite što vam se sviđa, u čemu uživate. Kupće doj sami. Jer kad napravite taj dio, kad ih privučete sa reklamom na temu koja njih zanima, kad ih zadržite sa redovnim objavama koji se njima sviđaju, kad im pokažete ponudu, samo njima, ne svima, samo njima koji su pokazali interes, potrošite puno manje novaca na reklamu, puno više ljudi će doći kupiti. Što više ljudi kupi, to ćete imati više feedbacka to sve skupa ćete vratiti na stranicu, imat ćete više i resursa za ulagati u reklamu, zavisi koliko želite. Nakon nekog vremena, ovisno od toga ko ste, što ste, šta radite, koliko redom radite, kakav proizvod imate, kakve kupce imate i tako dalje, ali nakon nekog vremena, a život će se pretvoriti u ono što mi imamo. Da radimo četiri sata dnevno maksimalno, kao agencija, tu govorim za druge, da radimo četiri dana tjedno, da petkom rijetko radimo, često putujemo, nemamo stresa nekog u životu, ne bojimo se ničega, najvažnije od svega, živimo jedan lijep i ugodan život i jedan lijep i siguran život koji se ne može tek tako srušiti bez obzira na sve što se događa danas u svijetu, jer jebi ga. Kriza je, a ma jebi ga. Moramo se nositi s tim, moramo živjeti u svijetu koji nas okružuje. moramo raditi, a kad nam se već puža prilika da tradicionalno više nije prihvatljivo, moramo tražiti nove opcije a nove opcije su danas na internetu, jer vidite kakva je situacija na svijetu, svi bježe kući i sve više i više ljudi komunicira i konzumira sadržaj preko ovoga uređa. Eto, toliko sam ja htio danas reći. Sat je 20 minuta duže, pošto smo potrošili oni prvi 15 minuta gledajući kom je ko. Nadam se da je bilo korisno, da je bilo interesantno. Da vidimo šta kažete od pitanja. Da, ključno je Irena, ključno smanjiti vrijeme za marketing, kako uopće imati vremena za proizvode, što je posebno problem i radim sa staklom. Vidim, ne, znači, nevjerojatno, proizvodi stari od, od 30 do 50 eura zahtijevaju direktni kontakt. Irena, kako ljudi kupuju kod tebe? Da li ti šalju poruku, da li te zovu na telefon, da li dolaze kod tebe? Kampanja postoji i za dolazak, i za webshop, i, i za poziv, i za poruku jedna kampanja koja pokazuje raspon tvojih proizvoda i onoga što vi nudite, jednostavno ćete pustiti reklamu da ona teče, radit ćete ono što zove lead generation, ljudi će se prijavljivati, ljudi će klikati, vi ćete vidjeti ko su ti ljudi, komunicirat će, pitat ćete ih za šta im treba to staklo, za, pitat ćete ih za koju je priliku, da li je zadnji, koliko žele potrošiti, na koju varijantu, daćete ćete im neku galeriju, oni će odabrati, oni koji će kupiti su kupili, oni koji nisu će te u, u chatbot reći dobar dan Ivica, vidim da si napravio to, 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 to i to, da li ti mogu odgovoriti na neko pitanje. Toliko. I ostalo se baviš svojim kreativnim poslom. Akademi, da li bi mogli da prikažemo ljude koji su preživjeli infarkt? Ovo mi je poprilično nezgodno mi je pitanje. <laughs> nezgodno mi je pitanje jer ne razumijem šta znači da prikažemo, jer vidi, Facebook ima određena ograničenja vezano za bolesti i ne možemo tvrditi da nešto liječimo ako ne možemo garantirati da svi mogu dobiti takve rezultate, to Facebook ne dozvoljava, ali postoji način kako se to radi. A, koliko dugo testirati proizvod? A, nema što proizvod pustiš na tržište. Ne, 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 ne testiraš proizvod, testiraš potrebu. Ako je proizvod sredstvo za mršavljenje i ako postoji potreba za sredstva za mršavljenje nema što testira proizvod. Testiramo potrebu na tržištu, interes na tržištu. E sad, ako je to neka ekskluziva i nema niko i nepoznato i nemam pojma, onda je to već nešto drugo. Ali na Facebooku ćete dobiti rezultate u roku 24 sata. Ako stavite proizvod, stavite cijenu i kaže klikni ovdje da saznaš šta možemo napraviti za tebe, vidiš kako ljudi reagiraju. Cijena proizvoda, ako je više proizvoda, uzmemo prosjek cijena. Ili, a, ovako, ja ovdje govorim, nisam siguran za, za, za... Aha, cijena proizvoda, da. Ovo je... E, ovo je još jedna važna stvar. Sve ovo što sam ja sad ispričao, ruši ovo pitanje. Dakle, ljudi, ako imamo seriju proizvoda za mršavljenje, to je onda nekva kategorija. I mi možemo reći, vidi, prodajemo tri proizvoda i u teoriji sva ta tri proizvoda se prodaju jednako. Vi onda može, u kalkulatoru može biti nekva prosječna cijena. Međutim, ono što ja savjetujem je da se za svaki proizvod ili za svaku kategoriju proizvoda radi posebna kampanja. Ne možete raditi kremu za lice i sredstvo za proizvod u isto vrijeme. Nisu isti publika. I možda je čak i ista publika, međutim, ljudi će biti zbunjeni. Tako da, fokusirajte se, radite jedan proizvod, jednu uslugu ili jedan segment, odnosno jedan, jedan, jednu kategoriju proizvoda, jednu temu. Dakle, proizvod rješava jedan problem. Možemo imati 50 proizvoda, koji rješava jedan problem, problem je tema. A onda kasnije nudimo opcije. I ovdje možeš uzeti prosječnu neku cijenu. E, isplatili se email marketing. Dakle, email marketing radi isključivo, znači mi sve što prodajemo, sve što prodajemo, isključivo prodajemo preko email marketing. Evo, Sara, vidit ćeš i ti na našim listama sada tu. U sljedećih tri dana te čeka šest ili sedam mailova i u svakom od tih mailova mi nudimo nešto i isključivo prodajemo preko email marketinga. Međutim, email marketing znači da imamo ljude koji su došli zato što znaju da su kod nas, zato što se prijavili na nešto i svjesno su ostavili svoje podatke da primaju naše informacije. Email marketing tipa, znam lika koji će mi skrepat, ne znam, Instagram stranicu, pa ću dobiti 5000 mailova, nikad nije radio, niti će raditi možete vam postati nećemo to objavu story dobro ok, to su negdje gore pitanja ako šta propustim samo postavite ponovo pitanje društvene igre kozmetičke proizvode fitness, kako, znači gledaj ok, društvene igre dakle društvene igre su društvena stvar i vi prodajete recimo proizvod koji zove čovječan ljubis i sad vi tražite potrebu jel tako, tražite problem problem je da ljudi provode vrijeme na internetu. Uh, ja danas gledam po kafićima, restoranima, imam malo dijete manje od dvije godine, pa pokušavam tu pratiti što se događa. Gledam cijele obitelji neki dan, di ono, djeca od 12-13 godina vise na mobitelima, roditelji vise na mobitelima i to je ozbiljan problem. Nema interakcije. Uh, svako društvo sjedi na svom mobitelu, ne radi. Društvena igra je nešto to će i objeniti. Ajmo pričati o tome kako ćemo postići interakciju između roditelja i djeci. Ajmo pričat, ja to kažem, šta? Ajmo pričati zašto je važno da se stvori interakcija. Zašto je važno da roditelji i djece igraju društvene mreže. Zašto je važno da brati sestra, brati brat, siblings, ne znam pojma, djeca da igraju to. Zašto je važno da se ekipa na fakultetu igra, ne znam, u studenskim domovima, uh, zašto se igraju karte i tako dalje. Dakle, ključno je odabrat koji problem rješavaš, koji benefit nudiš i onda to prikazat u kampanji i mogu ti reći da je puno, puno lakše prodati društvenu igru nego prodati kozmetičke proizvode ili fitness proizvode. Razlog tome što kozmetičke proizvode, ako kažeš nekome uzmi moju kremu i smanjat će se bore, Facebook će ti odbiti reklamu. Ako kažeš nekome vidi ovo je ana kako izgledala prije usluge sa mnom, ovo je kako izgleda sada, Facebook će ti ugast page. Sa društvenim mrežama, sa društvenim igrama nema ti problema. Danas mislim da je ozbiljan problem internet, društvene mreže, telefoni. Siguran sam da se ljudi uh, odvajaju jedno od dru, drugih, da nema interakcije između ti ljudi i da društvene igre tu puno, puno pomažu. Plus da ne ulazimo sada u vezu sa djecom, uh, motorika, razmišljanje, reakcija, emocionalna inteligencija. Ima puno, puno, puno toga da ono jako, jako lijepi proizvod koji lijepa usluga, lijepi proizvod koji se može puno, puno, puno toga napraviti na društvenim mrežama, a najbolji način je da odeš i kažeš, ok, social games, social games ili kako se već zovu društvene igre, cardboard games ili tako nešto, otvoriš Google, upišeš social cardboard games, interesting, useful ili fun i dobit ćeš desetke miliona primjera kako reklamirati takav jedan proizvod. Uh, Mersi radi svježim voće. da ovo sam gledao bravo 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 svježe voće uh, kako sam shvatio ti uh, ja radim na pijaci direktno sa interakcijama kupcima moram se prilagoditi uh, u, u pandemiji se pojavilo jako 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 puno grupa koje nude proizvode između sebe nakon te pandemije došla je inflacija ekonomska kriza sve je poskupilo uh, proizvodi prirodni proizvodi, evo da vam kažem da ja idem na pijacu i na pijaci kupujem voće i povrće kod ljudi koje znam i da to radim već 10-15 godina i u Zagrebu i u Skopju, jer to jednostavno volim s tim ljudima komunicira, znam da mi je zdravije i bolje. Međutim, ima puno onih koji nema vremena, nemaju znanja, nemaju volje jednostavno među ljude doći na pijacu i ljudi koji kupuju preko interneta. Da vam kažem da sam naručio danas četiri pileta koji će mi doći u četvrtak svježi, da ne kažem kako i šta vjerujem da je jedna ozbiljna, ozbiljna budućnost, jedna ozbiljna grana privrede, ljudi koji će preprodavati svježe voće, povrće i ostale namirnice i dolazi do ljudi preko interneta na poruku i tako dalje. Jako, jako, jako lijepi posao. Puno, puno toga se može prilagoditi. Samo pazi, nemoj to pretvoriti u oglasnik. Nemoj stavljati tu jabuke, kruške, limun, da cijenu opisao. Ne, pričaj o tome Priča šta ljudi mogu jest. Priča ljudi zašto kupuju. Priča ljudi uzmi, targetiraj majke sa djecom. Roditelje sa djecom do, do 3, 4, 5 godina. Pa priča je o tome kako on umjesto slatkiša može jest mandarinu, kako ujutro umjesto čokolina može popiti sok od naranđe i da, da, da je dalje sada da ne gnjam i sve ostale ljude. Ali jako, jako puno toga se može napraviti Kako uročiti znanje slikanja? Imamo super jednu Cvele se zove na Instagramu i na Facebooku. Cvele je s nama. Odnosno, zaboravio sam kako se gospođa zove, ona radi, ona radi uh, za muža koji je akademski slikar i oni slikaju portrete na osnovu fotografije. I da bi naspravio takvu stvar, moraš napraviti šta? Izložbu da bi te ljudi vidjeli. Ali ima bolje mjesto od Facebooka i Instagrama za napraviti izložbu u svojih slika. Rokaj. Ana, ne znam jesu tvoje ili su nečije drugo, ali slikaj, pokazuje, davaj primjere, dekoriraj, ide sad nova godina. Dakle, ne znam točno šta nudiš, ali pravljanje dekoracija, može biti dekoracija stola, može biti dekoracija kafića, izloga i nemam pojma. Moraš ljudima pokazati svoj rad. Isto kao što su drevni slikari moraju pokazati u galerijama šta imaju i kako rade da bi neko kupio od njih, ili moraš pokazati svoj rad. To dugo traje. Što većina djelatnosti skoro nema ograničenja. Moja ima i to velika. A, opet ne znam akademij s kim komuniciram. Nisam siguran šta točno prodajete. Šta točno, napiši mi šta točno prodaješ. Akademiji. Kaže za mene jeste problem, što većina djelatnosti skoro nema ograničenja. Kod mene je to velika. Znači, napiši mi točno, točno šta prodaješ i kome i odakle. si da ne tražim sad dalje, pa ću, pa ću proba složiti. Nedavno sam postala partner za glovo korporacijom i sa korpom u Sarajevom Merci, a vidi oni su, oni rade dostavu. Oni rade dostavu i uzimaju ti proviziju. Tolko. Nema što. Vidi Glovo, Glovo ima aplikaciju i tamo ako te nađu su te našli, ali reklamirajući se na glovo ćete naći svi oni ostali. Jel tako? Naći sve ostale koje prodaju. Ja bi tu radio, ima divni, ima firmi ono posebno po Srbiji i velikim gradovima. Uh, divni ima firmi koji pokazuju šta imaju, imate, ne znam, moja bašta, ja mislim se zove, pazar ili tako dalje, gdje ljudi dolaze, gled, dolaze na stranicu, Facebook stranicu svaki dan, gledat šta ima novo, što ima, pa su tu recepti, pa su tu uh, smuti, pa su tu za djecu, za odrasle, za slave, za ovakve, onakve stvari, ima jako puno sadržaja i kad neko vidi da je to, ne znam, torta od oraha sa limunom i ne znam da je usto puljena paprika, lupam sad gluposti, onda ljudi kupuju namirnice kad vide zašto im to treba. Kako street food, food iznijeti na marketing, društvene A Au, nema dosta, znači fizički doslag. Znači ljudi, ovako, nema stolo. Znači, fast food je fast food. Fast food znači da moraš proći, doći i vidi tamo. Fast food znači cijena, znači brzina, znači kvalitet. Ja bih se tu bavio sa reviewovima. Dakle, dao, bi, dao bi kupon za 5-10% popusta, nemam pojma, svakome tko je spreman tagirat se na to mjesto. Dakle, napravi page, napravi na svoj fast food tag, odnosno mjesto di i samo kad neko dođe i kaže daj mi topli sendvič koliko topli sandvič, ne znam odakle si Nikoleta, topli sendvič košta, ne znam, 5 eura, imaš uh, imaš 10% popusta, ili ne znam, imaš gratis sok ili krofnu ili čokoladicu ili neku pizaricu, ako ti se sviđa, stavi tak da si ovdje, stavi sliku. Dakle, ima super, super, super film, se zove Šef, uh, gdje je čovjek, mišljen kuhar, no, nešto mu se dogodilo, sad sam zaboravio šta, pukao na čovjek na nerve i uzeo je, onaj što kažu Amerikanci, full i to neki razvaljen sa djecom krenuo voziti radi kolumbijske To Točno vidiš kako je mali preko Twittera, preko Instagrama, pokazivo ko su, što su, pokazivo redove, pokazivo ljude, pokazivo sendviće. Vidi ljudi, to je hrana. I to mora izgledati dobro. To mora izgledati čisto i to mora izgledati povoljno. I što više ljudi se slika da to jede. I krug od kilometar u odnosu na štand. Ima jedna fora, evo da ću je sada javno ovdje, ako odeš, ako, ako složiš svoju lokaciju na Google Map. Imaš opciju share i dobiješ link. Taj link možeš napraviti na kampanju što znači kad neko na mobitelu klikne na tu tvoju reklamu, uh, najbolji sendvič u gradu ili uh, naš fenomenalni ne znam havajski sendvič koji se sadrži bla bla bla, jeste probali, kad neko klikne, otvorit mu se Google Map. I točno to ćemo pokazati walking distance i gdje je vaš stand. Ima puno posla, ali hrana je uvijek najbolja. <laughs> Opet kardio, kardiološko ordinacija. Kar, kardiološka ordinacija. Ajmo reći ovako. Znači, svaki muškarac, ja, preko 40 godina, mora ići na redovne sistematske predloge, EKG, otkucaj, srce, zadebljanje, krvni pritisak i sve ono ostalo što je bitno. A ne moraš pokazati ljude kako se oporavljaju, ali možeš pokazati svaku svoju uslugu. I druga stvar, upališ telefon, ne znam ko si što si, ali pozdrav ljudi, ja sam Ivica, kardiolog, moja ordinacija se zove Penić, kardiološka ordinacija, i gledajte ljudi, vrlo često se događa da mi dolaze klijenti, sportaši, vaki, pušači, ovi, oni, dakle, ti si doktor. I ljudi od tebe, evo jedan ti smo ljudi od tebe traže informaciju, traže savjet, traže uputu, traže neku analizu. Sva, odi u grupu Facebook for Business by Grow Up, ako niste tamo, besplatna je grupa naša. Znači, ako niste tamo, prijavite se, stavit ću vam sada link. Vidjet ćete tamo da ima tri videa tjedno. Znači svaki tjedan imaju tri videa u kojima ja besplatno pričam ljudima o marketingu. Tajem ideje, savjete, planove i tako dalje. Rokaj samo to. Samo video s mobitela. čao ljudi, čao ljudi. Vaš dežurni kardiolog. Danas mi je bio momak od 25 godina, nećete vjerovati, Čovjek ima 30-40 kila viška od malena i već se sa 25 godina počelo pokazivati određene stvari na srcu. Evo šta je uzrok. Kako to izgleda? Evo šta je problem? Šta je uzrok problema? Šta je negativni efekt? Šta je negativni efekt? Šta će se dogoditi ako ne rješava? Šta je tvoj savjet? I uvijek poziv na akciju. Kliknite link iznad. Pogledajte o čemu se radi. Ako želite, zakažite pregled. Toliko. U. Dobro, kaže da je u grupi. Ok, onda znaš moje videe. Roka i takve videe, volio bi te vidjeti. Stavi u grupu. Znači stavi u grupu i reći čao ljudi ja sam taj taj, evo moj video, kako vam se sviđa. I ne bojite se kritike. Svjetlo buvo. Ali, <laughs> ja kažem ljudima, naše vide, pogledaj mene, moju glavu, vidi u prilike pola miliona ljudi na Balkanu svaki mjesec. Od prilike 35-40 tisuća ljudi je uh, aktivno konstantno. Što znači da ono, 480.000 ljudi kaže vidi ove glave i nastavi dalje. Međutim, ne brinemo oni. Ja se fokusiram na one ljude koji zanima ono što radim. A Nikoleta, morska hrana iz Dubrovnika, to je stvarno... A, he, he, Nikoleta, ostani u kontaktu, Ston je najljepše mjesto, A, gdje, se... gdje je jedino mjesto gdje ja jedem morsku hranu, realno, stvarno kad se uzme, pošto sam blizu dole i rođen, studirao sam u Dubrovniku, često prolazim, A, teško. teško će se dogoditi da promašim, makar sad sa Pelješkim mostom, ne znam gdje izlazi, nisam se vozio sa Pelješkim mostom, ali dole do kapetanove kuće i do ostalih restorana je obaveza, posebno zimi, posebno evo sada, negdje krajem pred novu godinu kad idemo doma i vraćamo se tom dijelom u Skoplje, sigurno ćemo navratiti u neki od restorana probati određene stvari. A mogu ti reći da evo i te neke stonske, ne stonske, nego neumske čevape nisam jeo jedno 15 godina, sigurno ne znam. Jel se još nudi, jel se smije i tako dalje. Ali bravo. Bravo. Napiši slobodno koji restoran. Koji restoran, da li samo isporučuješ, da li isporučuješ samo školjke, odnosno mušile kamerice, ili, ili imaš restoran, tamo bi će mi drago navratiti. Evo, pusti, učiniti nešto za sebe, ugunajem u djons, kao času, vidio malo lica, ok, evo već sad već, evo, ovako funkcionira grupa. Znači, neko će staviti reći što radim, ja ću reći što ja mislim, 15 ljudi će reći šta bi oni napravili. Bro, a stari grad Dubrovnik, joj, mislio sam da si u stonu, stari grad Dubrovnik, mi je izuzetno teško, parking, haos, ludilo, a, zadnji put sam bio, kako se zovu, Ojsteren Oyster, Suši, zaboravio sam ekipu, znao bio sam i dobar sa Ivanom koji je vlasnik u Gora na Ćošku, zaboravio sam kako zove restoran restora, njihov imaju u Zagrebu i Šara, da, Bota, Bota Šare, da, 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 Nisam odavno, nisam odavno bio tamo, baš odavno nisam tamo. Mislio sam da imaš u Stonu, u Stonu ćemo sigurno navratiti ove godine, u Dubrovnik prođemo od Ozgo, stanemo gore na vidjelicu slikamo se, eventualno odjemo gore na Srđ, popijemo kavu, opet se slikamo, tagiramo se da smo u Dubrovniku i bježimo dalje. Znaš o čemu govorim, vjerujem da ne, ne zamjeraš oko toga. Eh, ja zaboravih pitanja koja sam dobio. Kaže ovako, jedno pitanje. Pišite vi još uvijek ako imate pitanja, slobodno. Kaže pitanja, kako misliš tradicionalno nije opcija? Danas u, u, u svijetu kojem živimo, kad kažem ono ugodno i sigurno, ako ovisiš o nekome drugom, a taj drugi ovisi o nekome trećem, previše ljudi, previše ljudi su dobili informaciju gdje im je rečeno, vidi, a, kriza, odnosno pandemija, zatvaramo, ne možete doći na posao, ne radite, javit ću se. Bilo je oni koji su imali sreće, pa su rekli, vidi, isplatit ćemo minimala, država nam je pomogla, a hrpa ljudi koji su nama došli su mi rekli, jednostavno, javit ćete se, kaže. ćemo se kad će doći. Tako da ona tradicionalno traži posao i, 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 sebi osigurat neka pristojan život kroz redu, kroz platu, pa makar i redovnu, je teško u ovim cijenama koje imamo danas. Međutim, ako ulažete u sebe kao marketar sa tri klijenta po 500 eura, možete napraviti neki posao. Znači sa tri klijenta po 100, 300, 400, 500 eura, zavisi koliko možete uzeti. Sa deset klijenata mi kao agencija možemo podnijeti, možemo raditi sa deset klijenata mjesečno. Znači sa deset klijenata mjesečno možemo raditi. I ti klijenti naši plaćaju prosjeku za 750 ili 150 eura. I to je za malo vremena, ne moram nigdje ići, ovisim samo o sebi, o tome što ću ja raditi kako raditi. To kad kažem tradicionalno više nije opcija, ja ono tražim posao pa imam dva posla pa trči, pa trči, vamo. Bolje radi preko interneta. Kaže, koliko program Marketing Classroom traje? Znači, ne traje program. Program ne traje. Program je tu za da ostane. Nemamo, uh, mislim da sam vidio dragoljuba ovdje među nama, baš smo večeras komunicirali iz Bitola. Smo komunicirali, će dođeš, platiš, ako si spreman odmah startamo odmah, ako nisi spreman odmah, kad budeš spreman, mi smo tu da ti pomognemo da napraviš prvu kampanju, da ti damo vjetar u leđe, da kreneš raditi. Ovisi apsolutno od tebe. Kad god hoćeš, jednom plaćeno više nikad ništa ne moraš platiti. Toliko. Znači, tolko je jednostavno. Sve je tamo, sve radimo tamo, svi smo tu da pomognemo, jednom plaćeno više nikad ne moraš platiti. Kako nam se isplati, kako nas neće isplati. 300 ljudi platilo 216 eura da bude tamo, vi izračunajte. Zašto je toliko skupo 432 eura? Zato što je sve tamo. Naša usluga, znači naša usluga, košta testna kampanja. Dakle, kad prvi put dođemo, razgovaramo, nađemo se na Zoom i ja kažem, ok, super, mogu ti pomoć. Evo, recimo, Nikoleti. Mogu ti pomoć za Oyster Bar i ja bi napravio kampanju takvu i takvu, nacrtamo, napravimo, dogovorimo se. Naša testna kampanja u kojoj mi testiramo da li to što smo mi smislili vrijedi, košta 550 eura. Ako vrijedi, ako radimo, svaki mjesec minimalno za Hrvatsku i za ovakav tip posla košta 750 eura mjesečno. A mi za 432 eura vam damo kompletno znanje, kompletnu zajednicu, neograničena pitanja i komunikaciju i mi vam napravimo kampanju na početku za manje novaca nego testna kampanja i još u sljedeća tri dana dokle traje uh, repriza imate i 50% popusta, odnosno platite 216 eura. I za te pare sve ste završili i ukoliko u sljedećih 30 dana kažete ja ne bi ovdje, meni se ovo ne da, ja vam vratim pare od. Kako koristim bonuse? Imao sam ljude koji su u sklopu i u sljedeći, tipa nakon webinara, platili u varijantu 7 dana za 7 eura, i isti trenutak kad su platili su se isključili od Paypala, tako da im se ne naplati automatski za sedam dana i svima njima su dostupni bonusi. To su oni ljudi koji ja zovem skupljači. Ljudi koji imaju pune kompjutere, pune foldere, pune drajvove, informacije o marketingu, prodaji i nema pojma, ali praktično nemaju ništa. To je isto ko da imaš, evo Nikoleta je odličan primjer, znači koda imaš punu, puno skladište ono školjka. Ako i ne koristiš odmah pokvarit će se isto tako i moje znanje. Ja sam, pa ima sigurno deset videa ove godine gdje ja kažem ljudima vidi lagao sam vas prošle godine. Prošle godine sam govorio da to radi i sad to više nije Facebook promijenio, sad radi nešto drugo. Tako i ovo. Bonuse koristite po potrebi kad vam šta treba. Ako ste marketar, ako želite raditi agenciju iz marketinga, ako želite učiti marketing, onda možete krenuti redom. Pošto imate našu bazu koja ima 20 terabajta materijala. Imate recimo 807 minuta u 100 videa. Imate cijeli sadržaj pa nađete šta vam treba. Međutim, marketing classroom funkcionira na to da vi mi napišete šta hoćete, šta radite, kako funkcionira. Napišete post. I mi vam onda damo informaciju i kako bi mi to radili i zašto bi tako radili, koju bi kampanju koristili, kakve poruke bi koristili. Pa vi to napravite, stavite u grupu, pa mi kažemo šta ne valja, šta bi popravili. Pa vi napravite novo, pa mi kažemo to je za pravo, i onda nastavimo dalje, pa nam date rezultate i tako dalje. Dakle, komuniciramo svi zajedno. To je ono bilo i posljednje pitanje. Da, to je ono bilo i posljednje pitanje. Sa tipo sam rekao, sa 45 smo prošli. Uh, bilo je korisno. Ponavljam pitanje se prvog Negdje bazirano se na fotkanju portreta. Bravo. Pa, cvele. Znači, nađi cvele na Instagramu. Vidjet ćeš kako radi. Zaboravio sam kako se zove ako nas prati, ubićem, što se, što zaboravim kako se zove, ali postavi što više a, informacija, znači pod portreti, obitelji, eventi. A, recimo sad radim, radimo kampanju testnu, čovjek koji je kupio grupu koju je u grupi kod nas, a tražio da radimo testnu kampanju, zove se Out of the Box, a, on nudi upravo tvoju konkurenciju, i to robota. Uh, out of the box radi cijelu scenografiju i uređaj koji sam slika, sam slika, sam printa, sam šalje na društvene mreže i tako dalje. Jednostavna je kampanja, lead generation kampanja, gdje ti pokazuješ ljudima što radiš, na koji način, koristiš svoje grafike, fotografije, kolaže i tako dalje, da prikažeš uh, šta radiš i kako radiš. I onda kad oni kliknu na tu reklamu, otvore se jedan Facebook algoritam, odnosno Facebook uh, formular, gdje ih pitaš za koju primjenu je to, kada je, u na kojoj lokaciji, odnosno grad, i Facebook vuče njihovo ime, mail, broj telefona. Ja savjetujem ljudima da odmah sutra zovu. Pozdrav, Ivica, prijavio se tu i tu, ja sam Teja, radim fotografije, ovo ono, <laughs> vidim da si u Zagrebu, ne znam, u tom i tom mjesecu, nama to odgovara, da li želiš da porazgovaramo preko Zuma na našoj stranici, uživo kako već prodaješ. Znači moraš vidjeti koji je tebi proces prodaje da bi mogla to staviti u svoj uh, prodani prodajni proces, odnosno u automatizaciju. Ukoliko je to poruka ili poziv, a vjerujem da je, da je poziv poruka, vjerujem, vrlo često je to i sastanak sa ljudima, tvoj cilj je da dobiješ sastanak. Ok, dogovoreno, taj i taj. Toliko. Kad imaš previše interesa, da bi mogla ti zvat, onda se to da automatizirati kroz SMS, kroz mail i tako dalje, ali ne bi dalje otišao tamo. Instagram ima direct message, komunikaciju, Facebook. Ja savjetujem Facebook zato što je starija ekipa na Facebooku. Facebook je konkretni alat za prodaju. Recimo naša tajna, tajna pod unavodnim znacima, tajna naša ponuda za Black Friday, uh, ima 1600 lajkova na Instagramu, samo 9 klikova. 9 ljudi se prijavilo, a na Facebooku ima nešto oko 300 ili nešto tako lajkova, ima preko 50 ljudi prijavljeno. Tako da, ja vjerujem za ove stvari, rođendani, krštenja, djevojačke, slike, fotografije, na Instagramu je to fora, ljudi će ti to lajkat, znači ljudi će ti to lajkat, nešto ti pravi to ono, međutim, vjerujem na Facebooku da će ti reagirati. Kardiolog, želim vidjeti video u grupi sa korisnim savjetima. Odaberi grupu prvo ljudi s kojima se želiš, s kojima se naj, najlakše s kojima je radite. rekao sam kardiolog, može biti kardiologica, nebitno, je bitno, ali uh, želim vidjeti taj video pošto mislim da bi to bilo izuzetno korisno. Postoji nekoliko doktora uh, na Balkanu u regiji koji rade odlično, koji imaju po 150-200 hiljada ljudi koji praktično dnevno daju savjete a, o, o, o bolesti, prevenciji, liječenju, nemam pojma i koji su su pune ordinacije, a bez da ništa prodavaju. Negdje sam tako i ja nisam doktor, ali nemam prodaje. Ne nudim ništa, nego dajem ljudima korist, radim to na svoj način kako ja hoću. I oni ljudi koji vide. Uh, oni ljudi koji vide korist u ovome što ja radim, onda oni dođe kupe. Uh, vidim hrpa mailova mi je stiglo da je puno vas i kupilo, odnosno ušlo u, uh, u program Marketing Classroom. Vidio sam da neki od vas pitaju za recept. Uh, ja bih savjetio nešto drugo. Recept i svi ostali programi koji su uključeni u uh, recept koji su uključeni u marketing. Znači sve ostalo što prodajem recept je ulazna nekva varijanta. Svi ti programi su u marketing classroomu. Uđite sedam dana, vidite ko je, što je, kako je, o čemu se radi. Pa ako vam se ne sviđa, otkažite, nećemo naplatiti ništa. A ako vam se sviđa, nakon sedam dana plaćamo 216 eura i idemo raditi kampanje. Sve o što sam sada izgovorio, to izgovoram svaki dan. U Beograd vratio se prekuć. Uh, vratio se, vratio se iz Beograda, bilo nam je divno, rođendan mi je bio u koji četvrtak, 11. i onda smo išli malo se prošetati, baš nam je bilo dobro u Beogradu. Uh, imam svog doktora u Skoplju ovdje divan čovjek koji mi pomaže, tako da bi, bi korisno mi je bilo svako da se upoznam Ljudi, uh, 20.50, 20 minuta više nego što sam obećao, nije da ja to ne znam, tako pretjerat malo se zapričam, super ste ekipa, drago mi je da ste aktivni, da vas zanima. Uh, radujem se ako ću vas vidjeti u marketing klasnom programu. Ako vas neću vidjeti u klasnom programu, svakako Facebook for Business, besplatna je grupa, puno, puno korisnog sadržaja, puno stvari možete dobiti, naučiti, vidjeti na kraju krajeva. Ako želite raditi, to je do vas, niko vas ne može natjerat. Ja vam želim svu sreću, uh, želim vam da se snađete u ovome gdje živimo kako živimo i želim vam, vam siguran i ugodan život i posao. Toliko od mene, puno vas pozdravljam, do sljedećeg hvala.